Cijeni gledatelji, sročan pozdrav. Dobrodošli u novo izdanje podcasta Tribina. Možda bi ovaj puta trebao prepustiti svom gostu da napravi ovaj uvod, zato što pored mene u studiju sjedi legenda hrvatskog novinarstva. Velika mi je čast što imam priliku razgovarati i što ću se danas družiti sa gospodinom Stjepanom Balogom, kojeg pozdravljam u studiju. Pozdrav Ivane tebi, pozdrav gledateljima podcasta, evo tu sam, ne, ne, samo ti radi svoj posao, ja se ovako malo neobično sjećam s druge strane mikrofona, ali ću sve od sebe, više sam s one strane koja pita, a ne odgovara, ali ajde da vidimo kako će to ispasti večeras. Da, danas ćete biti ulazi u ovoj ulozi u kojoj ćemo zapravo razgovarati, do takto ćemo se dosta tema, naravno komentatorski posao kao dio naše svakodnevice, Uh, barem nas koji smo zapravo dio ovog svijeta, naravno svijetu sporta od HNL-a, atletike, svega pomalo rekli bismo, ali za početak da vas pitam kako ste, što ima novo, kako je na hrt -u. Pa dobro, evo, mogu reći da sam dobro, radimo u običajnim tijekom, u stvari ove godine malo više jer ova godina će nam biti brutalna. Spremamo se za dva velika projekta, jedan od njih je Europsko prvenstvo koje je pred vratima praktično, drugi je veliki projekt Olimpijske igre, čiji sam ja voditelj, znači nositelj projekta i to su dvije osnovne stvari čim se sad bavim, a ima još nekih manjih, evo radim jedan dokumentarni film koji će uskoro izaći, to je jedna ekskluziva, o 50 godina Delta Relija, to smo dogovorili I to, i time se sad isto bavim. Tako da ima dosta posla uvijek. A što se tiče ovih projekata, uvijek je to priprema se ranije. Znači sad je završna faza e, i oni se pripremaju po dvije, tri godine unaprijed. Sad je završna glazura, a sve ono što je jako bitno treba napraviti prije, jer ljudi možda nemaju predbrži i misle, aha, sad je prvenstvo u lipnju europsko, pa sad od prvog šestog ćemo razmišljati o tome. Ne, to baš ne ide tako. Odnosno, možda bi mi to tako i radili, ali e, vanjske e, strukture, odnosno vlasnici prava i svih ostalih ne daju. Sve se mora naručiti ranije i sve mora biti gotovo praktički šest mjeseci prije početka tako da smo imali već jedan dobar dio posla obavljen da dakle znam da puno posla da će biti da je bogata sportska godina pričat ćemo o tome svemu ali za početak ono što vas moram pitati kako je sve počelo tko je zapravo stjepan balog kako je došao do posla sportskog Uh, ili poziva sportskog komentatora. euh odakle sve krenulo, gdje se stvorila ta ljubav? <laughs> A dobro, teško. E, mislim meni je dosta neugodno govoriti o sebi. To je onako općenito čovjekom, nije baš e, e, kako bih rekao primjerno <laughs> ili možda nije objektivan kad gleda sam sebe. E, Stjepan Balok je jedan skromni djelatnik sportskog programa Hrvatske televizije. A sve je počelo davno, još kao klinac. Inače, ja sam odrastao u Prigorju, dakle, tamo sam iz jednog mjesta u blizini Sesveta, između Sesveta i Zelina, iz Gajca. I tamo sam u osnovnoj školi, u Soblincu, počeo nekako osjećati afinitet prema sportu prvo. A onda sam počeo, probao sam igrati nogomet i tako dalje, i još do duša onda to vrijeme je bilo ili nogomet ili ništa, nije bilo toliko mogućnosti kao sada, barem tamo kod mene. Onda sam shvatio da možda u nogometu neću uspjeti u smislu da bude nekakav vrhunski nogometaš. Bio sam mali, fizički nisam bio baš brz i tako dalje. Išao sam na probe u Dinamo dva puta, nisu me uzeli ili tako vrlo kratko. Onda sam shvatio da mi možda bilo dobro da a volio sam jako sport. Da se počnem baviti nekim dijelom sporta, vidom sporta, gdje bi ostao unutra u toj priči, jer me to zaista zanimalo i živio sam za to. I onda sam tako došao na do nekog sportskog novinarstva. U stvari sam gledao prijenose na televiziji nekakvih mojih, a, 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 ajmo tako reći, dola, tipa Bože Sušica ili, ili Borisa Mutića, pokojnog mladina Delića. A eto, sudbina je htjela da desetak, 15. godina kasnije sam sa svim tim ljudima koje sam gledao na televiziji sjedio i dijelio istu sobu. To je zbilja jedna nevjerojatna stvar i nevjerojatan osjećaj. I jednostavno me to počelo zanimati. Znate kako to ide kroz osnovnu školu, srednju, pa onda počnete pisati neke tekstove u tim sportskim, odnosno u tim školskim časopisima, pa pa onda to krene u srednju školu u Križanićevoj tada nije bil, nisu bile gimnazije, to je bila ja sam dijete Šuvara, znači one reforme kad su gimnazije ukinute, pa se to zvalo obrazovni centar za kulturu i umjetnost u Križanićevoj i smjer je bio suradnik u sredstvima javnog informiranja, tako se to zvalo. I tu se skupila jedna jezgra ljudi od kojih je dosta otišlo na fakultet, fakultet studirati novinarstvo. Tada kad sam počeo, to je bila druga generacija općenito studija novinarstva, 86. Eto, i tako je to naraslo. Inače sam, neka djeca su kupovala bombone, čokolade i tako dalje, ja sam od trećeg razreda osnovni kupovao sportske novosti, ali svaki dan. Znači, redovi, to svaki, je bilo. Svaki dan i čitao sam ih od korice do korice. Dakle, ne samo nogomet, nego sve sportove, ono, redom. Da, dobro, da. sportske novosti su bile zaista bogate tada. Tada su bile izvor zaista svih podataka vezanih za sport i domaći međunarodni u stvari uz televiziju i je nekakav jedini prozor u svijet sporta jer vi niste imali ni portale ni društvene mreže niti bilo koji način da biste uopće mogli gledati sport. Mislim možda je mlađim gledateljima to teško predočiti ali vi ste tada imali jel, jednu televiziju sa dva programa imali ste dvoje novine i sportske su bile dvoje dnevne i sportske su bile treće i to je bilo to. Vi niste mogli gledati sve utakmice prvenstva recimo tada bivše države, samo jedna se prenosila. Vi niste u sportskoj srijedi koja se ta tako zvala mogli gledati sve nastupe e, klubova naših u, u Europskim kupovima, samo jedan. Ostalo, samo golovi to su bile neke stvari kad smo mi iz Bilja čekali ono da se da dođe ta srijeda ili ta subota i nedjelja da bismo pogledali jednu utakmicu e, mladim ljudima koji sad mogu pogledati odmah u realno vremenu sažetke golove prijenose svih utakmica vjerojatno to zvuči onako malo čudno ali e, na takav način sam ja odrastao samo pokušavam približiti kako je to izgledalo pa ne zapravo ja se slažem s vama u potpunosti što jer ja se sjećam da sam ja isto iz autokluba kad sam pratio formulu jedan imao one male bilježnice su bile gdje su se bilježili rezultati da, da, tamo da. smo saznavali sve o ne znam o momčadima i tako dalje pričao sam nedavno s sa antom vetmom koji je ovdje gostovao baš o tome to su bila neka drugačija vremena imali smo albume imali smo sličice da više je bilo papira da. više je bilo knjiga sada je sve to svedeno na virtualno dobro, imaju to svoje prednosti, ali ja sam više ovaj konzervativni tip koji, koji voli e, ujutro pročitati novine na šuškaju koji voli pročitati knjigu i tako nešto. Jednostavno sam ta generacija. Šta će biti dalje? To ćemo vidjeti. Ne? Da, i sad zapravo nekako svi sve znaju. Svima je da, dostupno, da. aplikacije su tu. Tako... To je zato se naš posao jako promijenio. Znate, prije je sportski komentator ili novinar općenito bio na neki način autoritet. Jer njegovo znanje nije se dovodilo u pitanje. On je imao neke te knjige o kojima ste govorili, on je mogao doći do strane literature, do nekih osobnih kontakata i ono što je on rekao bio je zakon. Sada u situaciji kad svatko od nas može otići na društvene mreže, provjeriti neki podatak, naći neki podatak, dobro tu ima druga zamka, možda on i nije točan, češto u toj šumi bude i krivi podatak, ali sada kad svatko to može provjeriti i znati, onda je to opće mijenja strukturu posla sportskog komentatora. Da, zapravo posao se dosta promijenio. Ja, u posljednih... oj, 30 godine, kak ta, da, i 30 godina kako se ja počeo i do sada, e to je nebo i zemlja. Znači, imat ćemo vremena pričati o tome, priču. ako to nekog zanima uopće. Pa, mene mene prvo zanima i zapravo možemo zapravo odmah doći na to pitanje, ali ajde, priču vas pitat koji su vam nekako sportovi najdraži. Znamo da je atletika jako draga i da je nogomet drag, ali koji su to sportovi koji su vas onako zanimali? E, ove sportove koje ste spobeduli su dva mi najdraža sporta. Jel? Ja. E, dobro, nogomet je takav kakav je, svi ga volimo, ili 90% Hrvata e, misli da je izbornik i da zna sve o nogometu. Što manje zna, to više priča, ali to je tako. I naravno, nogomet, e, s nogometom sam počeo i, i, i to bi na neki način... Privuklo je tu sam Evo već 30 godina Ali i nogomet je evolirao na jedan način Koji se meni baš ne sviđa O tome isto možemo malo kasnije A kraljica sportova mi je reći, Velika ljubav koja je tako stasala uz, uz nogomet I nekako se probila Ja sam još kao klinac gledao te prijenose I atletike i mitinga u Cirihu I, i tih svjetskih prvenstava I tu sam se zaljubio u nju I onda sam to počeo raditi I jako ju volim Volim ju zato što je on egzaktan sport, zato što tu nema suca, vara, nema prigovora vjetra ovog onog. Imate stotinke, imate metre, centimetre, bodove i to je to. Znači nema nikakve mogućnosti da vi e, nešto prevarite, e, nekog optužite krivo, nekog e, nemam pojma e, pravdate se da danas nije bilo taj dan. Jednostavno tu je štoperica, tu je metar i doviđenja. eto. Zato cijenim tu atletiku jer je zbilja egzaktna. I u njoj nema jednostavno mogućnosti za, za, za nekakve za kako bih rekao, nijanse. Neke. A drugim sportovima to ima. Naročito onima u kojima su suci. Znači, što više upliv sudaca, onda je jasno da, da, da tu nema egzaktne stvari. Da, jasno. Atletika je zapravo baš to što ste rekli, kraljica sportova. Da, atletika, plivanje i gimnastika, to su bazični sportovi koji jednostavno su osnova svega, iz toga je do drugo. Da, igre su super, znači nogomet, košarka, rukomet, odbojka, to je sve odlično, vaterpolo polo, jel? E, međutim, ti bazični sportovi su zbilja nešto što možda se premalo cijeni u Hrvatskoj. Naravno, mi smo zemlja nogometa, to treba priznati, htjeli mi to i ne i općenito tih ekipnih sportova s loptom. A ti bazični su malo bili podcijenjeni, ali sada evo dolaskom tih naših zvijezda, jel tipa Sandra Perković blanka, patin Srbić pa e, due draganja, ipak su na neki način e, vraćeni u središte. Jer vi da bi vam neki sport bio popularan, morate imati hrvatskog zvijezdu. Jer da, inače neće ići, neće to niko gledati. Ne? Ali stjepan je, htio sam vam a, a, zapravo spomenuti dosta bitnu stvar, recimo, olimpijske igre kao jedan od najvećih sportskih događaja na svijetu i baš nekako često se vežu uz atletiku. I često su tija, ta atletska postignuća onako nekako baš... tako ja se ističu. Pa postoji neka mjerenja, nije to, to je sve isto egzaktno. Znači, mjere se e, sportovi, njihova gledanost na a, olimpijskim igrama, njihova medijska pokrivenost i prisutnost, ajmo tako reći. I atletika je uvijek tu vrhu, u ljetnim. A zanimljivo, u zimskim igrama umjetničko klizanje. To je recimo Amerikanci imaju do kraja izražen taj, taj, e, taj rating, ne, oni već to rade 50 godina, mi smo to tek sad počeli, ali e, ti sportovi, znači u Americi atletika i plivanje i, i e, umjetničko klizanje, znači jednostavno ljudi to nekako poisto vječuju, jer e, u atletici se uvijek... E, najveće stvari događaju na olimpijskim igrama od dvoba Louis Johnson 80-ih pa nadalje do Usaina Bolta joj i sada priča, jednostavno je to vrh, vrh sporta olimpijskog, kako tako reći i atletika na neki način traži još više svojih prava na tim olimpijskim igrama, postoji taj nekakav stalni razgovor između olimpijskog međunarodnog odbora i atletike, oni kažu sad Sebastian Kov predsjednik gledajte, mi nosimo olimpijski pokret želimo više sportaša, želimo više medijske pozornosti, da se satnica cijela prilagodi nama, tako dalje naravno sad to treba biti i diplomata 30 različitih sportova pa onda... Uh... Ali rekao bih nekako opet da je to opravdano jer atletika... Meni je, bas, je ja sam subjektivan. <laughs> ali, ali ja ću, ja ću se probati staviti u, u, recimo pred nekoga tko je objektivan i reći da kad pamtimo olimpijsku povijest te krugove pa se vežu uz populno. atletiku Tako po je. Pavu, Nurmiju, po ne znam a, Robu Matijasu a, Destobojcu, Emilu Zatopeku a, Feni Blankers-Cohen onda kasnije Hiša Malgerožu i tako dalje. Super ste da to, da, to nabrojili sve te e, stvari. Pa ima, ra, ima još nekoliko razloga. Jedan od razloga je što u atletici možete osvojiti više medalja. Znači, isti, e, možete osvojiti tri do četiri medalja ako ste sve strani, ako ste talentirani, sprint, pa štafete itd. i tako dalje. I u plivanju je ista takva stvar, pa pantimo Spica, pantimo Phelpsa e, a... i tako dalje, jer su uzeli po sedam medalja. To je, to je. E, I na neki način, <laughs> to je prednost, jer vi u, ne, u većini sportova možete uzeti samo jednu medalju. daš može uzeti jednu medalju u svojoj kategoriji ili, nemam pojma, strijelac. E, da, strijelac može više, možda sam krivi primjer izabrao, ali veslač može uzeti jednu medalju, znate. A kad je atletika u pitanju, onda vi možete imati tri, četiri i tako dalje. A i postoji već nešto što je već uvriježeno u olimpijskom pokretu. Zna se da atletika tu od prvih igara šest zna se da će svi gledati sprint sada 100 metara, i a, bez obzira tko bio u finalu ili ne bio, i neke utrke su zbilja ovaj, e, vrh ono baš olimpijskog pokreta, a mislim spravo. Da, i ispisale su zapravo i jednu povijest. predivnu stranicu povijesti e, olimpizma. A, da se dotaknem zapravo početaka na televiziji, a, znamo svi da su neki vaši kolega, vi ćete se složiti, Zapravo kako, izgled, kako bi trebao izgledati taj komentatorski posao. Dakle, imate tri sporta kao glavna. Plus još dva zapravo dodatna koja pratite. Ako sam na dobrom tragu, to je nekaka, to su tren, nekakvi postulati trebali biti zapravo. Pa da, dobro, uvijek smo se dijelili po sportovima. Još ću samo dodati jednu stvar, kako sam sad, kako mi karijera ide u drugi dio, ajmo reći prema kraju <laughs> da ne budem brutalom Ove, otkrio sam neke druge sportove Inako, e, imam sad ta afinitet da radim neke sportove koje do sad nisam radio recimo otkrio sam u 2016. Veslanje, fantastičan sport to je sport ljudi, nevjerojatne radne etike to su ljudi koji treniraju, ustaju u šest ujutro da bi trenirali u sedam i osam na vodi, ujutro pa onda naveće u teretani i tako dalje a mahom su svi akademski obrazovni e, otkrio sam e, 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 recimo zimske sportove ono recimo jako volim skeške skoko to sad u no, no, to zadnje no, vrijeme to novogodišnju turneju, to mi je brutalno biatlon, to su fantastični sportovi, to su ljudi unutra koji su nevjerojatne sportske priče e, to, to mi se nekako razvijalo tijekom karijere kad sam htio malo otkriti sa strane, a šta ima malo malo dalje, ono, da, da se ne držimo samo nogometa i atletike, pa sam, pa sam onda sad krenuo malo više u širinu radim više sportova nego nego što sam prije ali baš volim otkrivati to mi je nevjerojatna stvar da sam sad u tim godinama malo proširio te horizonte ne? da ali zapravo vi ste nevjerojatno svestran komentator koji je mogao pokriti jako puno događaja iza kojeg su mi svi s kojima sam pričao rekli odradili ste to na vrhunskoj razini od karata Dakle, Darko Šimonec mi je da, sam da, rekao radili, da. Da, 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 da ste se nevjerojatno dobro pripremili. Ali to je stvar tehnike, znate. To sad je stvar poznavanja sporta, ali i stvar nekog zanata tehnike. Znači, vi se pripremite na određen način za neki sport koji do sada niste radili, informirate se kod ljudi koji... Znači, najbitnije je sada, po meni, čak i ovo doba, a možda mladi kolege to malo zanemaruju e, osobni kontakt sa sportašima i dan danas to je e, sveto pismo zakon našeg posla osobni kontakt sa sportašima e, čast internetu čast svemu ali jednostavno bez osobnog kontakta da vam čovjek koji se bavi tim sportom, ispriča nešto. Vidio sam sad, jedno od vaših priješnjih emisija bio Matija Marinić. O, Tako, je, je, i, njega, I njega sam radio na, na, na ovom, uh, uh, na olimpijskim igrama, njegovu disciplinu kak na divljim vodama u Tokiju. Jer bila je neka praznina, nijemo koraj, trekujaču, dajte meni. I, i najveći kompliment mi je bio kad sam sreo u gradu njegovog trenera Stjepana Perestegija i kaže mi pa vi ste to, ono, napravio si to kada si radio sto natjecanja za sebe. I onda, mislim, to nije nikakav materijalni neki dobitak ali čovjeku dođe drago kad ti neko kaže gle, napravio si taj sport super radio sam trap, recimo isto ono to su neke stvari koje nikad nisam radio u život isto sam e, sjeo sa ljudima koji su to radili pa su mi objasnili neke stvari e, i jednostavno e, sam to to mi je baš onako gušt bio sa, sa vađićem, željkom on mi je to zaista fino obrazložio i to su neke stvari koje vam mora netko odraditi unutra iz e, sporta i onda druga stvar mi je dobar sukomentator. Ako imate čovjeka iz sporta unutra koji zna, onda ste na i koji je elokventan. I koji je elokventan, ali sad, i to je druga tema. Treba znati radi se su sukomentatorima, nije baš e, jednostavno. To je jedna forma koja je vrlo složena i teška. Čini se lagana jer evo imate čovjeka pa kad vi nećete znati onda, ovaj, onda će on uletiti pa će ispričati sve, a vi ćete reći samo dobar dan i doviđenja. Nije to tako. Često se događa, to i gledam. Da, da nema koordinacije, da ljudi upada jedni drugima u riječ, da, da, da nema uh, suradnje između komentatora i sukomentatora samo zato što se nisu prije dogovorili za neke znakove, signale koji će, kojima će reći, gledaj, nemoj sad prič, nemoj da pričamo u isto vrijeme. To je, to je najgore. Ne, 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 to je slažem. E, se, tako je, Ali najgore. to je stvar isto pripreme nekakve, a, a i s vremenom iskustva koje dođe, onda e, da iskoristiš su komentatora na najbolji način, mogući, a da ti ne, kako bih rekao, udavi natjecanje. Tako je, da, da ti jednostavno ne preuzme tako, glavnu e, ulogu, tako je, jer tako, zapravo u engleski ću reći, imamo main komentatora i color komentatora. Da. Color je onaj koji daje boju, odnosno to je stu, je, kod nas to je. zove stručni su komentator. Je, yeah, pa dobro, nismo mi to izmislili. Da? Da. <laughs> to, to je odavno u svijetu već pronađeno i e, dovedeno do savršenstva, a taj trend je kod nas došao, ajmo reći, u zadnjih 15-20 godina. E, znam da je, recimo, evo, kolega Božo Sušic je on sa Igorom Štimcem radio. Da, ovo, baš sam htio spomenuti. Bilo je prije pokušaja, bio, je, radio je s Ivom Šuškom i ne znam koji je bio prije, ali ta suradnja je prva bila, ono baš top suradnja. O, nakon toga su krenule i druge e, Zajec, se ja je bio koji... Velimir Zajec se Velimir Zajec i onda onda Sreško Bogdan legenda je, to je bilo dvije na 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 tom svjetskom Ako, prvenstvu da, da. u Njemačkoj Si je ograničeno je bilo Pukajni, dvije da. Dvije da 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 Uglavno zanimljiva stvar e, većina onih koji su nam dolazili su kasnije postali izbornici ili su bili onako, dobili su dobar trenerski posao. Jer i to je neka vrsta, kako bih rekao, reklame. Znate, ne dolaze ti ljudi baš onako, nije to veliki novac koji će oni zaraditi, ali je to veliki medijski prostor zahvaljujući kojem mogu napredovati u svom poslu. Znači Vedran Ješa gospodin Vedran Ješa e, bi mogao biti Pa budući... mogu bi ako želi, da da, a, da ako da. ima ambicija mogao bi se priviti posla, da. Da, sad se malo šalimo, ali zapravo bilo bi zanimljivo reći da smo mi mo, mi Hrvati, kako bi rekli ono pa mi smo zapravo evo, izmislili to da dokumentiraju dvojice ali to je... Nismo, ne ne, to je, to je sve već topla voda je izmišljena odavno, mi smo da. samo to primijenili u Hrvatskoj mogli bi i više, ja sam pobornik toga, znači da nam sportaši komentiraju, međutim, naravno, to ima i financije, su u pitanju, tu su u pitanju i, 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 i nekakve ambicije, želje i volje ljudi, znate, treba izdvojiti vrijeme da bismo da bi taj čovjek došao, da bi to nešto napravio, to je u manjim sportovima lakše, u nogometu i imamo problema, one koje bi mi htjeli, oni neće, drugi nam se nude i tako dalje, nije jednostavno izbalansirati sve. Da, to. i treba osoba, ono što je vrlo bitno, biti elokventno, znati pravi znanje na i onda je teško pronaći nekada pravu, idealnu osobu za to, jer nije lako stijest. Mnogima se čini da je lako stijest u ovaj studiju, voditi, ne. ne, ne. Vodit. ne. Uh, I baš ono, pitanje naravno će uvijek biti o tremi, ali o tremi možemo malo kasnije, a možemo i odmah, evo, sve jedno prepuštam vama, evo, na izbora. Jel ima, jel, jel ikad imate tremu kad uh, radite prijenos? Gledaj, ne bi nazvao to tremom, ali e, uvijek imam nekakav nešto radi unutra adrenalin, nešto e, i dalje i dalje još uvijek prije svakog prijenosa uvijek je neš, neki crf unutra koji to ne znam kako da to nazovemo ali da nemam onda bi se zabrinuo to znači da mi je svejedno me baš briga da odrađujem posao i to ali, ali evo i sad kad sam radio neko zadnju utakmicu Lije prvaka uvijek ti ono prije početka e, pa to je otprilike isti ili sličan osjećaj kao kod sportaša, znači ono, kad se zagrijava izlazi na teren i tako dalje i tako dalje. Nešto te mora vući, nešto te mora vući da ti, da ti, da ti ovaj, neki adrenalin da ti pokušaš dati najviše od sebe. Ne? Da, zapravo to isto je ono. Onda tko nema tremu laže. Znači. Tako je, da. Odnosno, uvijek, je, uvijek postoji ta neka mala trema pogotovo kad, kad kreneš. Kad, kad krene taj uvod kad uvod prođe onda je lakše onda ide fluidno i to je to ali Pa to si možeš pomoći mislim postoje alati e, postoje alati recimo napišeš si uvod mislim napišeš napišeš si koncept uvoda što ćeš pričati, ja to radim znači e, kad su dvije ajmo recimo na primjeru nogometa e, znamo koje su dvije momčadi dovedemo sve to u kontekst fino e, si napišem ono što bi trebao reći koje su mi osnovne teze Ubacim tu još možda nešto onako, kako bih rekao, licencija poetika, jer tu imam prilike sada na početku još malo unaprijed razmisliti, možda staviti neku caku uh, i to onda prezentiram. I onda ti prođe taj uvod o kojem si govorio da, da je možda malo radi onaj adrenalin i onda krene utakmice. Tako onda slika vodi. Tako je, tako. Onda, onda slika, slika vodi, vodi tebe i, i onda zaboraviš na, na, na nekakve druge stvari, onda postoji samo taj ekran, ti i to je to. Ne? Da, zapravo svi kažu pametni pišu i svi zapravo pišemo taj uvod na papir da. i to je zapravo vrlo pozitivna stvar na koju se čovjek može osloniti. Moraš se pripremiti. Ja kad sam došao ovaj, na televiziju, jel, prvih dana, tada još nije više bila zaposlena, ali je dosta radila s nama Milka Babović, pokojna, ne? jedna od mojih mentorica, stvarno prekrasna, predivna žena, novinar, strašan i ona je ovaj, ja sam se spremao za jednu od svojih prvih utakmica ne? i radio sam to na način kakav sam radio na radiju, prije sam radio na radiju stoja, radio, radio Ciboni i tako dalje spremao sam se ja i ta sva moja priprema je bila ovako na dva lista papira ne? i gledao na mene ovako e, e, kolega jeste se spremili za utakmicu kažem ja jesam, dajte da vam vidim vaše bilješke e, ja to dam dobro, dobro, ok. i to je sve što imate pa reko da, to je sve što imam a što će biti ako se utakmica prekine, ako, ovaj, e, ako bude nekakav, nekakav nemam pojma, bakljada, gledate ili u teren, ne struje, bilo šta. Što ćete vi pričati 30 minuta? Jer vi imate spremno što ćete pričati 3. Vi se morate spremiti 4 do 10 puta više nego što ćete govoriti. Vi ne smijete se pripremati na način da sve ono što ste spremili da izgovorite u eteru. To ne, znači tako nas je učila. I onda sam ja malo razmislio, pogled, i došao sam par puta u situaciju da su e, ta natjecanja bila prekinuta ili zbog vremenskih uvjeta ili zbog nekakvih navijača ili nečega drugog, da odjednom imaš ti rupu od pola sata koje, možeš, koje moraš pričati. Dobro, postaje popun, nešto što se zove popuna glazba i tako dalje, ali nekad se dogodi da nema toga i ti sad moraš 20 minuta suvislo o nečemu pričati, a na ovaj način kako smo se mi mladi pripremali, to nije bilo moguće. I onda sam ja, ja sam ako mislim, ma dobro, okej, okay, Ali sam poslije na, na vlastitom primjeru shvatio da je to je zbilja istina. Znači da se ti moraš pripremiti više nego što ćeš govoriti. Jer mi se stvarno događalo takve stvari, a svakom se dogodi, vjerojatno i tebi, da, da, da se neka stvar ne planirana dogodi na utakmici ili na sportskom događaju da jednostavno moraš nešto pričati. Naravno, sad su lakše stvari da ti imaš i internet koji onda devedesetih nije bio da si možeš pomoći na način da uđeš sad u nekakve priče. Ali onda devedesettih je bio samo, bili su papiri tvoji eventualno časopisi neke ili novine knjige i nije bilo e, pomoći ovog virtualnog e, virtualnog stroja kojeg sad upotrebljavamo da baš sam to htio prokomentirat e, kad ste spomenuli te popune a, popune nama gledateljima znaju biti dosadne a je, i do... mi volimo ono ostavite nam sliku ostavite nam sliku ali kad sam s druge strane onda kažem a nekad ću bilo bi mi dobra popuna ono zoveš režiju da, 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 da. dobro gle ovako što se komentatora tiče te, te pauze od petnaesttak minuta poluvremena i slične stvari dobro dođu da čovjek malo odahne i, mislim mogo. ti teoretski na nekim na velikoj većini utakmica možeš komentirati pogotovo velike nogometne možeš komentirati i pauzu jer oni rade cijelo vrijeme za vrijeme pauze rade u publici daju sažetke daju neke stvari pa se može ustvari komotno komotno odvijati program. Ali to je samo na velikim natjecanjima. Na ovim manjim utakmicama ti stvarno u poluvremenu imaš začavlanu kameru koja je ono totalu i ne događa se ništa. I sad, ne znam koliko je to gledateljima zanimljivo, ali i ljudi u poluvremenu odu, u to let odu nešto raditi, obaviti što imaju kuhinju, pa se vrate gledati u utakmicu svima to dobro dođe. Tako da te stvari su takve kako jesu, ja mislim da ne, ništa protiv njih da će to trajati još jedno. Da, moje moj, nekako uh, osvrt je zapravo, odnosno asocijacija mi je bilo skijanje. Da, da, I onako kad se dogodi neka ozljeda ili prekis e, to je vremena... sportova, to je jedan od sportova koji je naj, naj, baš gledam svoje kolege ove, ovaj, ove sezone, to je nevjerojatno koliko je to bilo promjena, koliko je tu bilo odustanja, koliko je bilo ovaj, e, lomljenja nogu, koliko je bilo pauza zbog vremenskih prilika, nevjerojatno. Ba, gotovo da se pola utrka nije ni, ni održalo po, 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 tom rasporedu koji je bio da, planiran. Da, dosta, dosta utrke je bilo otkazano, imao sam tu čast gostiti Zrinko Ljutić, koja je evo, prije da. nekoliko dana bilo bila ovdje i rekla zapravo kod žene šest utrka samo na kraju ja. odkazano. da one su a, čak i bolje prošle. Onaj, Najveći primjer je bio onaj famozni spust koji je trebao biti u dvije države Švicarskoj da, Italiji koji se nikad nije održao da, da da koji se nikad nije održao bio je planiran četiri puta znači da je greška u rađenju kalendara i sad postoji jedna radikal, jedna radikalna promjena, odnosno pokuše promjene kalendara da se te stvari izbjegnu. Jer nije dobro ni televizijama. Dobro televizije specijalizirane sportske tipa Eurosport ili sportska televizija, ali ne znam, ove koje rade samo sport ili većinom, njima je to, ajmo tako reći, prihvatljivo, zato što oni onako imaju sport pa se malo nekako uspiju nategnuti Ako utrka krene sat vremena kasnije Ali e, e, javnim televizijama, e, free to air televizijima je to užasan problem Jer vi imate skijanje u nekom terminu I sad poslije toga je neki film, neka serija Ljudi bi htjeli gledati nešto drugo, razumijete Ima razno profila gledatelja. I sad e, odjednom ti makneš drugu vožnju u slaloma I e, za sat vremena kasnije ne. E sad, prvo treba popuniti ovu rupu a onda u 12 treba nešto izbaciti. I to su neke stvari koje izazivaju užasno glavu bolje. i onda se gospođa neke ljuti, Tako njezine se serije, da, tako, tako je. Ja sam, znači, bio i dva puta urednik ne, u prvoj odjelu sport hrt -a. Znate što je mi je bila najveća noćna mora? Tenis. Znači, dobro, sad <laughs> zlobnici bi rekli više nemaš te noćne more, jer imamo jako malo tenisa, ali radili smo nekad i Wimbledon i, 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 i Roland Garros. To, bili... to je prava noćna mora za sastavljača ovaj, eh, programa, jer mi smo to radili na drugom programu, a znate kako to ide znači sad Čilić igra treći meč poslije 11 na terenu broj 2, e sad taj treći meč može početi u 2, u 4 u 3 i ti sad čekaš ako kraj ekrana gledaš šta će biti, hoće li ovaj vratiti dvorišni bekend hoće li se završiti u 2 seta, 3 to su bile traume samo takve, znači mora se mijenjati program u hodu ali ok, dobro, urednik sportskog programa to razumije, međutim imaš iznad sebe i nadređene koje moraš onda zvati vikendom, ono, mijenjati program i tako dalje, pa ljudi polude. Pusti me više s tim tenisom, ono, da. Nađite <laughs> neki normalan sport koji počinje određeno vrijeme i završava e, isto tako. Ne? Da, ali moram priznat, kad ste spomenuli tenis, ne mogu se ne osvrnuti da su mi jedni od najdražih prijenosa bili Čuti glas legendarnog Mića Dušanovića, jer nakon njegova odlaska, znam da to možda nije fair reći, ali jednostavno mi je, malo mi se ugasila ta čar prema tenisu. To što je Mićo, gospodin Dušanović zapravo znao da pravi tenis, a to je bila rapsodija prijenosa. Dobro, ja dijelim ovaj. tvoje observacije. Meni je Mičo Dušanović najbolji komentator tenisa ikada. Znači, isto kao dijete sam ga gledao u, u Wimbledonu tada je počeo raditi i to je bilo briljantno, pa sve do zadnjih prijenosa kad je otišao u Mirovinu. Mičo je bio teniska legenda. E, ja mislim... Pa dobro, sad to je stvar ukusa. Gle, u komentatorima jako teško raspravljati. Naravno. Moje mišljenje da je Daniel Kriš, jer on je biši tenisač, pazi, on je igrao tenis. Znači, razumije tenis i znaga i meni je on odličan komentator tenisa. E sad, naravno, neko to doživljava ovako, neko onako, ali mislim da nastavlja dobrim putem. Naravno, kako budu godine prolazili, bit će još opušteniji, bit će još bolje, ali meni je on, on, super. Sad, nažalost, imamo malo manje tenisa. Imamo samo umak i još poneke stvari i to je šteta ali nikad, nikad se ne zna. Možda se mi vratimo na tvorničke postavke. Da. Za nas bi bilo idealno za HRT da imamo ove europske Grand Slamove. Tak smo uvijek imali. Znači, Wimbledon i Roland Garros, koji su realno gledajući u toj vremenskoj zoni, koji se ne igraju noću, jel, po hrvatskom da, vremenu i tako su, dalje. Ljudima su dostupni i više se prati nego Australian Open i US Open. I to bi, recimo, bio neki target, neki cilj u budućnosti kad bi mogli to vratiti, to bi bio top. Ne? Da. Da vas malo vratim na početak, uh, onako ćemo se vratiti u uh, onoj lenti. Uh, da vas pitamo zapravo o vama, o vašim početcima i dolasku na HTV. Rekli ste da je tu bila gospođa uh, Pukajna Milka Babović. Uh, kako je izgledao zapravo dolazak uh, tada na HTV? Pa ja sam prije HTV-a radio sam na radijskim stanicama raznim. Znate kako je to kad ste mlad, pokušavate se probiti na sve moguće načine, no. naći svoje mjesto pod suncem. Imao sam i sreće dosta. Ja to moram priznati jer to je isto kao u sportu. Da bi upalo u neku ekipu morate imati sreće. Neko se mora zlijediti, nešto se mora dogoditi da biste krenuli. A ja sam imao tu, ajmo tako reći, sreću što se proširio medijski prostor. Naime, nekad je bio IRT, Jugoslavijska radio i televizija i ona se ona raspala na osam dijelova. Televizija Zagreb, nekadašnja, tada, a onda HRT trebala više ljudi, jer jednostavno dobila više posla. I onda su oni tražili mlade ljude koji bi došli, koji bi ovaj, radili i dosta njih je i probalo, ali dosta ih je otišlo, jer to nije lagan posao. Znači ja sam radio na radio Naredio je 101 u Zagrebu, 100 jedinica je. tu smo počeli, to je bila sjajna ekipa. Ako sad moram reći, to je bilo najljepše razdoblje novinarstva, jer smo bili mladi studenti na čelu sa Nenadom Pavlicom, koji je tada bio urednik Juka Taba i ostali ljudi, Saša Marić. To je bilo fantastično razdoblje, sad da ne zaboravim nekog nabrojiti, jer smo tada tretirali sport kao zabavu, ali stvarno kao zabavu. Znači, u smislu nekakvom američkom, jer mogli smo se izezati, mogli smo neke džinglove, smo one puštali razne i to je bilo super razdoblje koje se niko nije ljutio, a mogli smo se izraziti na neki način. E onda, ono, kad je vrijeme malo prolazilo, trebalo je nešto izraditi od toga. On sam prešao na radio Cibonu, to je bio isto jedan strašan projekt, sportski radio, 92. E, koji je sad okupio ljude, evo, oni su sad Uh, ti ljudi koji su radili na radijaci Cibonika bi sad nabrojio ta imena oni su vrh vrhova sada u, u sportskom novinarstvu još uvijek, znači baš je bilo tipa, evo uh, Krešimir Čampa je tamo bio pa je bio Dejan Bauer, pa je bio Dražen Brajdić, pa sad da ne dobravam sve ljude koji su zbilja bili tamo eh, Darin Janković, Goran Stojanović koji sad radi na sport klubu eh, Davor Lulić, pa mislim ono bila ekipa strašna i tu smo počeli ta ideja je bila odlična, nažalost taj projekt nije dugo zaživio, propao je, ja, šteta. E, u šali neko kažem, u svim ovim tim e, medijima koje se radio, svi su propali. E, još se jedno hrvatska televizija drži, ne znam dokle će. vidjet ćemo. E, I onda krećem dalje e, i onda sam tu došao u kontakt s nekim ljudima s televizije, malo smo se družili. I Jura Ozmec konkretno, konkretno je to bio... Te... Mi je pohvalio, mislim. Nije, je, je pohvalio, je. A, dobro, ne znam da li je to za pohvalu ili nije. <laughs> možda, možda, za pokudu. Dakle, Jura Ozmec mi je došao u jednom trenutku, on je tada već radio na televiziji, rekao, gle, mi tražimo neke ljude jer bi ti probao, ono, kod nas malo. Ha, gle, rekao, u sebi, pazi, on mene to pita, ja sebi mislim, joj, Konačno, <laughs> yes, jer sam ja pokušao i prije doći nekim audicijama, pa nešto se uvijek ispriječilo, E, e, nebitno I ja u sebi mislim jes a, a njemu kažem A gle, ne znam, pa čekaj, moram malo razmisliti, Nije to samo tako, gle I tako, onda rekao, a dobro a, Lova Ovo, ono, plaća i tako dalje A gle veli E, nećeš sigurno ovaj nećeš sigurno puno zaraditi honorari su ti mali bit ćeš vanjski suradnik radit ćeš od jutra do mraka to ti možemo obećati ne evo tako je to je bio razgovor kroz no i suze ono čerši. Bez, ne ne, ne o, čovjek je rekao no. zbilja kako je a tako je zbilja i bilo znaš jer, jer nekada e, da bi došao sam dolazak na televiziju jer to je bila jedna televizija nije bilo tada drugih kanala e, to je bio vrhunac e, i ti ustvari to je bilo ko da si došao u dinamo real nemam pojma barcelonu jednostavno si bio sretan što si uopće došao, znaš, a onda jer ako voliš taj posao, ako voliš sport i onda ulažiš u sebe, radiš jedno vrijeme besplatno kao vanjski suradnik ili, ili e, dobivaš neke skromne honorare da bi sebi otvorio put. I tako, I tako je išao naš put svih ovih novinara koji su tada došli 90-ih. I tako se ja krenuo. Na, ja rekao, idem probati, ajde, idem vidjeti što će biti. Možda ću uspjeti, možda neću. Kažem, bilo je jako puno ljudi koji se mijenjalo. Dolazili su mladi ljudi, sada ih ne nabram i, i dosta njih odustalo. U stvari više od dvije trećine je odustalo jer nije bilo lako. Stvarno je to bilo ono rad od do. I onda rad od do e, vikendom, svetkom, petkom, puno emisije, puno programa. Mi smo u jednom trenutku imali nešto e, pokojni obrat Kosovac je napravio jednu schemu 3x24 se to zvalo. ne znam, ne sjećam se toga. Uglavnom poanta je bila tri programa, znači bila su do ta dva programa. Ovo ovaj je treći. 3 dvadeset 24, znači e, kompletno cjelodnevno emitiranje. A treći program je bio više manje sport. Znači, samo sport. Ja su se da treći bio I, da, sport, I mi da. smo onda mogli emitirati jer smo bili jedini što god smo htjeli. Znači, što god smo zamislili, mi smo imali Ligu prvaka, e, Kup Kupu tada, e, strane Lige, Španjolsku, Talijansku, Englesku, sve, sve, sve što smo poželjeli, mi smo imali tenise, znači ko je bio, ali trebalo je to raditi. Imali smo emisiju koja se zvala Arena, radili smo reportaže, znači to je bio posao od svetka do petka. I sad neko je tu se našao neko nije, ali osnovna ideja bila da si morao užasno voljeti taj posao i sport, da bi opisao tu jer kažem na početku nisu to bili banji uvjeti onda kasnije te prime u stalni radni odnos malo počneš putovati i onda to krene prema gore ali da bi došao do te pozicije u prosjeku baš tako da i tako je to krenulo ja sam preživio ono bacili su me u vodu e, <laughs> proplivao sam i sad ostao sam eto tako e, kažem nije ih puno samo bruno Kojačević i ja iz te generacije smo ostali jel svi ostali su otišli razne putovima. Na pute, druge televizije. Da, na druge televizije, prestali se baviti novinarstvom, e, otišli e, u druge sfere uopće. Jer jednostavno, e, sad kad me pitaju, dolazi dosta mladi kolega i studijanata novinarstva i svega, što, što, što da im preporučim? Znači, o sportsko novinarstvo, kako da ih savjetujem? Ja im kažem jedno, gledajte, ako ste došli zaraditi novac, nemojte se baviti sportskim novinarstvom. Dakle, ovdje nećete zaraditi neku strašnu lovu. Možda možete živjeti mirno i stabilno, ali samo oni koji su na vrhu hranibirnog klanca, odnosno ledene sante, možete živjeti mirno, proputovat ćete dosta, iako je i to sad palo, vidjet ćete puno lijepih stvari, lijepih utakmica, lijepih sportskih događanja i to vam je jedan benefit. Ali da ćete zaraditi novac, to nećete. Znači, to nije posao koji, u kojem možete zaraditi. Možete zaraditi ako ste sportaš, nogometaš ili nešto, ako ste doktor, pravnik, liječnik, puno više. A u sportskom novinarstvo jako malo. A zašto? To je još jedna druga tema o kojoj ćemo možda malo kasnije. Da. A, I kad ste to spomenuli, ja sam se recimo prisjetio plejade stvarno vrhunskih sportskih komentatora u to vrijeme na televiziji. Za mene osobno velikih autoriteta. Dakle, Božo Sušec, Drago Čosić, Ivan Blažičko, Uh, vi uh, Juro uh, Slavko, Slavko Cvitković pa to su bile nevjerojatno nevjerojatno pazi I, Boris Mutić je još onda bio je. u redakciji e, Željko Vela da. pazi jedan trenutak to mi je ostalo osjećajno ja sam tad došao ono, naš, Sad ti dođeš u tu redakciju i, i, i odjednom ono što kažeš to su sve legende i ti sad sjediš s njima u istom, za istim stolom pričaš i tako dalje to je neka nevjerojatna stvar u, u glavi e, mladog čovjeka koji nekad i poleti od svega toga i Sad kad malo razmišljam, možda sam ja malo poletio. Jer jednostavno, to te ono, znaš, nije jednostavno i lako boriti se s tim. I, do, I, dolazi jedan trenutak, dolazili su i stariji. Mladen Delić, ne, koji je već bio u penziji tada jako puno, a ja sam mladen ne obožavao, ne. Dolazi e, onako u neki posjet, a nije, dobro, rijetko je dolazio, ali je dolazio. I sad, mi mlađi smo tamo bili, dolazi on i naravno mi svi dižemo oko njega, ono kopilići. Ja u prilazim, kažem, dobar dan, ja sam Stjepan Balok, ne, vi mene vjerojatno ne znate ja sam tu novi tu sam tek par mjeseci ali pogleda i kaže pa znam ja kolega ko ste vi pazi čovječe znači ja letim gore on, tu je tri kata onako tri, tri, tri mjeseca se uopće ne spuštam na zemlju jer mladen delić je mene prepoznao on, to, no. to su bile neke stvari eh, ako te prebaci nije se lako s tim boriti ali sam imao jednu sreću moram to sad još spomenuti pa neće više daviti s prošlošću eh, da sam došao u trenutku kad je urednik redakcija to moram korektno reći eh, bio postao Ivan Blažičko e, i još jedna mlada generacija je došla producenata režisera i on je dao jako puno prilike mladim ljudima, tu je bio jedan kopernikanski obrat, do tada su uglavnom radili sve ovi stariji, ali on je zbilja dao i meni i drugim mlađim kolegama jedan veliki veliki prostor u kojem smo se mi mogli izraziti i e, tu je krenuo taj moj put onda prema dalje. Da, i stvoreno je zapravo, kažem nikad kasnije nisam vidio toliku kvalitetu sportskih komentatora i sportskih novinara kao tada na HTV-u. Zašto to kažem? Zato što nevjerojatno da ste sportskog komentatora dosta, dosta određuje glas, boja glasa i način na koji on to prenosi. HRT je imao to praktički u svakom sportu. Od nogometa koji su radili Božo Sušec i Dragoć Osić, naravno Ivan Blažičko, formulu koju je ivan blažičko preuzeo vi ste radili atletiku bili ste u nogometu imali ste zapravo a, neki svoj dio sportova bruno kovačević je bio na tenisu i a, skijanju Miću dušanović kojeg smo već spomenuli tenis a, jura je a, tu bio sa opet atletikom sa vaterpolom sa a, sportovima poput recimo i odbike Miću je komentirao i plivanje i vatrpalo, također. Tako da nevjerojatno je bilo kako ste se zapravo podijelili. Pa dobro, moram reći da to nije bilo baš slučajno. To sad izgleda da se poklopila ta generacija. Ali nije onda bilo lako doći. Mislim, <laughs> ovako, znači prvo... E, su postale audicije, dakle nije se moglo doći ovak. Dakle, ja bi radio u sportskom programu, pa dođi. E, ja sam morao proći kasnije o, nakon ovog prvog razgovora s Jurom još određena mjerenja i sve. Mi smo išli na filozofski fakultet gdje nam je gospođa Škarić mjerila glas, znači impostaciju glasa i sve. Znači, ako već, pardon, spomniješ glas, onda se nije moglo dogoditi da netko tko ima kreštav u glas koji nije za televiziju dođe u priliku biti u etanju. za govor i jezik. Drugo, tako? imali smo službu za govor i jezik. Znači, mi smo imali na tjednoj bazi redakcijske sastanke i u jednom trenutku e, to je variralo, ovisno kako i kada, ali e, barem jednom mjesečno su nam dolazili ljude iz službe za jezik i govor. Sjećam se posebno, nažalost, opet pokojnog profesora Erdeljca, koji je iz konkretnih primjera ono što smo mi radili preko tjedna, nam govorio e, gledajte, ovo nije dobro, ovo nažalost tog više nema, sad odustali smo od te prakse, ali ta praksa je napuštena općenito u, u, u cijelom medijskom prostoru ovom društvenih mreža se užasna nepismenost e, sada e, nastanila u hrvatski medijski prostor, e, tako da je vrlo teško održavati neku razinu standardnog knjiženog govora. Ali mi smo imali sastanke gdje bi došao profesor Deljac rekao, gle, ne možeš reći e, da se ukazala prilika, jer ukazala ti se može gospa, a ne prilika. Vidim da to, da to može, e, pružila mu se prilika, da, da se to jako govori u eteru. Ili nemoj reći da je presjekao loptu, pa nije imao sjekiru, pa je presjekao. I takve neke floskule koje se vrte u etero razumiješ i ide od jednog do drugog a nitko nema uh, mogućnosti to uh, reći gledajte ljudi nemojte tako govoriti mi smo zbilja imali dakle, minimalno jednom mjesečno takve sastanke onda smo imali tu službu za govor gdje su bile govorne vježbe znači imali smo čitanje tekstova imali smo individualni rad individualni rad sa uh, fonetičarima gdje bi onda oni nama ukazivali na na svojevrsne pogreške način čitanja i tako dalje naravno tu smo imali i različitih a, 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 kako bih rekao i razmimoilaženja i to je dio posla oni su nas često ja sam recimo imao tu, tu borbu križarsku često su, oni su nas tjerali da radimo i da čitamo tekstove kao što rade u informativnom programu a nije to isto sport je ipak malo drugačiji malo, tako je, malo, da. da da onda smo ja, nekog nemojte no. me da tako čitam jer to nije prirođeno sportu i tako tu smo imali razne ali smo razgovarali o tome i to je bilo jedno jako jako dobro razdoblje u tom smislu i zato se e, nije ta ti ljudi nisu došli slučajno, nego je to nastalo Tako, na taj Tako da, to je bilo baš ono filtriranje onog najboljeg da. od najboljih. Tako. Ali baš moram to spomenuti koliko je zapravo bitno proći sve te edukacije, odnosno imati dobrog mentora. A Svi pričaju nekako o nekim ljudima koji su ih zapravo mentorirali. Ja se sjećam kad su gospoda, recimo Ivan Blažičko, on je znao reći ja kad sam došao, bio je tamo Boris Mutić, Božo Sušic i tako dalje. Ja osobno ću danas, sutra, reći mene je Jurozmec mentorirao. Ja sam počašćen jer je jedno tako veliko ime mene, mene mentorirao. Da, bre, to je uvijek dobro imati nekog mentora koji, koji će te ovaj, uvoditi u taj posao i koji će ti govoriti neke stvari. Znate kako je kad mi kad dođemo, kad si mlad, misliš da ćeš promijeniti, ja sam bio takav, misliš da ćeš promijeniti svijet da si najpametniji, ali onda shvatiš nakon nekoliko godina, ma nije to baš tako, da ti je čovjek govorio dobro. Pa onda, ako si sa zadrškom to primijenio sa zadrškom od deset godina, opet si dobro stvar napravio, jer si ipak upio taj neki savjet. I to je odlična stvar, to mentoriranje je, je, je velika stvar. Mi uvijek, mi uvijek, dakle, kad nam dođe netko novi, nažalost se sve to rijeđe, jer... Sad su ograničenje kod zapošljavanja i raznih stvari ima. Sad, e, e, uvijek to mlado novinaru da mentora. Da ga vodi kroz taj novinarski svijet. Da mu bude malo lakše. Da, i to je izrazito bitno. I bitno je ono što recimo mnogi mladi danas nažalost ne rade. A to je ono što doću kod kolege i pitati ga pogotovo kada imaš neki prijenos. Recimo ja govorim sad o sebi osobno. pitat ga što bi popravio što, gdje sam mogao napraviti uh, bolje kako, kako sam se mogao postaviti u toj situaciji gdje se mogu poboljšati danas bojim se da toga baš i nema u toj mjeri, a trebalo bi imati nekako kao da ego prevlada pa nije to ego, nego je drugačiji način života, znaš, svi gledaju samo sebe nekako te svoje kućice svoj mikrokosmos i onda jednostavno to odrade na taj način odrade, doslovno odrade prijenos pa ide, ide, ideš dalje jednostavno je to takav način života i tempa da, da je taj razgovor, uh, a bio bi vrlo koristan jer realno je ajmo reći 70-80% osamdeset ovog posla zanat znači da se riješiti im postoje neke tehnike alati kako se može napraviti kako se može i glas poboljšati kako se može raditi na tome uh, i, i jako bi puno pomoglo mladim kolegama. Međutim, ta svojevrsna inflacija sportskih kanala Sad govorimo o televiziji, jel? Kvantiteta, da. Kvantiteta je ubila kvalitetu jer ti jednostavno moraš popuniti s ljudima 25 šest kanala na Reni sportu, na sport klubu, u ostalim postajama i onda jednostavno se sve to širi, a malo se radi s ljudima i to je jedan razlog zašto da. je to tako, ne? Moram spomenuti jednu stvar koja mi je vrlo bitna bila i koja je nekako se utkala u mene i vjerujem da u mnoge gledatelje i ljubitelje sporta radi su o emisiji Petica to je bila emisija koja je zaista bila nešto posebno radili ste između ostalog i vi radili su je zapravo svi najeminentniji naši komentatori u to doba da, sad gledaj, ne znam da li bi danas uspjela ta emisija u, u ovom smislu jer e, sada su ti golovi dostupni svuda, znači na svim platformama i praktički čim padne gol ti možeš sve to vidjeti, ali onda je bila jedna televizija, opet ponavljam dva programa i to je baš bilo u onom dijelu eh, kad eh, je napravljen taj program 3 puta 24. I onda su tražili od nas, od sportskog programa, da napravimo nešto novo. E, ajde sad još izmislite vi neku emisiju koja će ići, jer ono, prijenos je super, to je sve u redu, ali dajte još neku emisiju, dajte da imamo. I Bože Sušica, evo moram ga opet spomenuti, je bio autor toga, on je to osmislio. Eh, Kako ćemo to sada? šta ćemo napraviti, tamo neku nogometnu emisiju, ali da ne bude baš klasična ono nešto Eurogol ili već kako se to zvalo, ajmo vidjeti kako je mi to mogli. I onda, ono, koje su lige najbolje, Engleska, Španjolska, Italija, E tako je nastao taj termin petice koji danas svi u stvari koriste. E, on nije postao, znači on je izmišljen u televizijskoj emisiji. Niko nije prije govorio to su lige petice. Tog nije bilo. Nego stano prvo smo razgovarali kako da se zove emisija. Sad bilo je bilo tu raznih predloga. Zlatna kopačka, ovo ono, ja mislim da sam ja predložio zlatna kopačka, nebitno. I kaže, aj Božo, kaže bože, ma ne, to ti je onako, znaš, već je to bilo ispurano. Ajmo nešto što još nije bilo ono, da, da, bude kratko, efektno, da, da evo imamo pet liga, a nek se zove petica, ne. I tako je to krenulo. I, izbilja zbilja se uvriježilo, znači sad u nekakav sportski žargon, čak ne samo u Hrvatskoj, nevjerojatno, nego, nego sad, sad, te, taj izraz se ono nekako i prenese u neke druge jezike. Jednostavno je postao nešto što je najnormalnije. A tada, 90-ih to nije bilo tako. I onda smo kupili pojedinačno pravo za svaku od tih liga i krenuli smo raditi. Svako je dobio neku svoju ligu. Vi ste španjolsku? Je, yeah, ali prve godine sam radio englesku. E, onda, Znači, ovako je bilo, prvotna podjela je bila, znači Bože Suvić se radio u Italiju, Drago ćosić njemačku Željko Vela Francusku, e, ja sam radio Englesku, a Tomislav Sitković radio Španjolsku. Međutim, drugu godinu, kako je to dobro krenulo, onda je priključio nam se i Ivica Blažičko a on je volio užasno Engleze i no, onda je no. on uzeo Englesku kaže meni daj ti Španjolsku, super meni je Španjolsku bilo fenomenalna Barca Real, ono to je bilo fantazija a tad su bili još jaki i Deportivo i Valencia ma mislim luda liga, fantastična luda, luda, potpuno možda... dobro ja sam sad subjektivan, to je bilo možda i najbolje razdoblje La Lige ikada kraj 90-ih i 2000-ite jer takva koncentracija kvalitete igrača ne samo u Ralu i Barceloniji je neviđena kasnije je sve to preuzela premier liga, sad Španjolska nije tako jaka ni izbliza kao što je onda bilo, ja sam stvarno guštao u tom. da, u tom. Ja bih nekako rekao da je u to vrijeme serija zapravo bila... I serija bila serija, Fantastična, Ja se sjećam Batistute, Krespa, Totija, Jeje. Del Piera, obožavao sam gledati tu peticu i dan danas ako ima prilike na YouTube-u se naći neke, volim je pogledati jer to je takav uh, dašak nostalgije. Je, je. E, i onda, pazi još jedna priča. Dakle, jedna je Božo rekao, Ajde sad e, za špicu. Uzmite neki gol, fantastičan gol koji ćete iskomentirati i to će ići u špicu, znači svake lige po jedan. I sad mi ono da razmišljam šta ćemo ovo onom ne, Bože uzme naravno Del Pier, ali evo desno, ne znam ako se sjećaš te, te špice. Sjeća tu, E, I tako, oj, da zmi, e, Čos uzme Heinricha i svako nešto, I ja stvarno ono, šta da stavim, tad je bio širer naš, e, Newcastle je tad bio aktualan, a, yeah. e, a tada je trebao postati prvak engleske nikad nije uspio ni sa širerom, i sada je bio jedan e, super gol, neki frajer koji se zove, čovjek koji se zove Lee Clark, tako se zvao. Čovjek zabije gol 40 metara, brutalan urašlje. Ja si mislim, u ovoj mali, a mali mladi igrač, tek je dolazio, rekao, će biti, to će biti to. Ja uzmem taj gol i Lee Clark, Lee Clark vozdi eh, Newcastle do naslova prvaka eh, Engleska ne, tako ide otprilike komentar, ne, sad je nešto vičem tamo, denese se, niti je Newcastle ikad bio prvak, niti je Lee Clark uspio, znači propao je čovjek nakon, no, više nikad nije igrao nakon tog gola. <laughs> Ali to ostalo u špici to se vrtilo još jedno dvije godine, ne ne su me uvijek zezali koga god ti uzmeš pod svoje taj ono ne, nikad nije prvak ne da, zanimljiva stvarno priča A, htio sam pitat kako je bilo pripremat se za peticu s obzirom da e, je dosta, dosta dosta, dosta te, teško ali petica se zapravo čitala da treba znati da tada u to doba mislim internet je postojao za mecima ali ne na način E, ne na način kakav je sada da vi ste, mi, recimo mi nismo imali dostupne sastave Pazi. ja znači u španjolskoj ligi nisam znao nisam imao sastave, nigdje na internetu nisu bili sastavi utakmica, niti imali smo kratka izvješća s Hine, ko je dao gol i u kojoj minuti, tako, ti si vrlo teško, tek stranica La Lige se pojavila već treći četvrte sezoni, 98. 99. E, ja se sjećam da sam zvao u španjolsku novinara e, koji je radio u El Mundo Deportivu, Vlada Stanković, mislim da se zvao e, I hvala mu na tome. I onda bi mi on čitao iz Marke i iz Elmunda ko je kako igrao, ko je dobio kakvu ocjenu, pa bi ja na osnovu toga malo si preuredio taj članak. Jednostavno nije bilo informacija. To je možda ljudima onako malo totalno čudno, ali vi ste imali samo e, e, strijelce, minute i to. Nije bilo nikakvih, ne bože, taktičkih postava, caka nekih takve. Znam da sam gledao, na večer je bila... E, emisija jedna na TV Spanja, to smo snimali satelitom e, Studio Estadio se zvala, govorilo o španjolskoj ligi. I onda sam iz tog malo uzeo, malo iz ovog, pa sam neki mozaik složio kako bi to trebalo izgledati. Ali užasno je bilo malo informacija i znalo mi se i dogodite. evo ja to sad priznajem uh, da sam nekad i fulo nekog igrača koji je dodao i tako dalje ili koje je ono, ali jednostavno je bilo toliko malo uh, informacija, plus toga je bila slika ona zrnata u SD-u, znaš kako to da, ne, ne da. igra igrao Bilbao, Atletico Madrid ti ne vidiš broj, <laughs> jednostavno ne možeš ga razaznat, nije to ali D, sam, rezolucija čovjek sam, sam nekako u to doba oprostite što vas prekidam ne, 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 okay. ali čovjek sam nekako i bolje raspoznao tad igrač nego recimo možda danas na ovim nekim većim ekranima. Uh, ja sam i je raspoznao jer sam živio to onda tada nekako. Pa mi je možda, evo, hoćete reći da više sad pamtim igrače iz tog doba nego ove sadašnje. Ali to naravno, je već stvar nekakve generacijske. Svi imamo oprednosti. neke, da, da, neku privrženost prema, da. prema nekome, ali jedan moj prijatelj, Lovro, me je znao pitati kako kad se prenosi nogomet, sad sam malo opet off topic, odnosno tema ali kako raspoznavati igrače uh, ja sam za mene odgovor tu bio jednostavan pozicijama broj ako vidiš i naravno, fizička statura, i fizička da, statura da, to, su tri, to su tri stvari znači Tako. ako ne vidiš broj u tom trenutku otprilike znaš kako gdje igra pa i ako se zezneš ono nije neki big deal jedno ako ne zamijeniš golmana i centrafora ali ovaj e, e, znači to su te tri, te tri stvari koje kojima se rukovodiš, ali sad je ipak puno lakše taj HD signal, bez obzira na ovo što si rekao, taj HD signal ta, ta, e, kad ti možeš vidjeti čovjeka u trepavicu na, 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 onda tako je, da, onda sad je to druga priča, sad da, ipak da. Je dosta promijenilo je. izvolite. Ne, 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 evo to sam ti a, Htio sam a, se vratiti malo na peticu, a, znamo da se tamo čitalo, a, da, zapravo je. A koliko vam je trebalo vremena da zapravo se pripremite? Odnosno da pripremite prilog što ćete reći u tih nekoliko minuta? Prvo smo radili sliku. Znači, budući da je to televizija, opet su na stariji kolege učili, televizija je slika. Znači ti se prilagodi slici. Krivo je pisati prvo tekst, a onda sliku. Jer, e, a onda na to stavljati sliku. Tako se radi u informativi i sada još, naravno. Ti napišeš tekst neki, onda na osnovu toga slažiš e, slažeš sliku. Ovdje smo radili drugačije. Znači, prvo bi sjeli jutra, popili bi kavicu, malo bi tu od 8 do 9, ajmo tako reći, malo e, pročaskali. pročaskali. I to je bilo onak brainstorming, odličan. E, I onda bi sjeli svaki u svoju montažu. I e, onda prvo radiš sliku, uzmeš ti utakmice i odabereš koje treba napraviš taj neki sažetak 9 90 minuta i onda ideš pisati tekst po tome, znači po slici. Po slici i onda je lakše, znaš, kad znaš točno koliko ti sekundi treba za ovu akciju, za ovu akciju i onda jednostavno to iščitaš kasnije u sinhronizaciji koju smo imali, znači dobio bi tu, pustili bi ti sliku i ti bi to čitao i pratio da bude ovaj... E, paralelno, odnosno da odgovara onom što se događa na ekranu. Da, sinkronizacije su jedna posebna stvar. a pa, jesu, dobro, da čovjek se... Ali bilo je onako, nije bilo jednostavno jer mi smo imali jednu sinkronizaciju koja je to radila. A nas je bilo pet. Onda, znaš, kad bi došao ispred stavljaju kolege, pa to onako prijekorno gleda e, iza stakla i čeka kad će doći njegov red, a ti tri puta fulaš, jer mogao se i stati ako se nešto krivo ovaj, e, ako si nešto krivo rekao, onda si stao. Onda ti je da, označio bračenje, tu, značio ti je tu ulaz, pa si čitao dalje. Ne? I onda kad bi pet puta pogrešio, niste baš lijepo gledali s druge strane stakla, ali je. Da. da, u sinkronizacijama toga je toga bilo. Ali drago mi da smo se zapravo prisjetili te jedne stvarno fenomenalne. To je bila misle. romantična doba, da. Htio sam samo reći, e, krenulo je to od 90-ih, rekao sam kad je to bio jedini izvor. Ti jedini izvor gdje si ti mogao vidjeti golove. I onda se to širilo, kasnije znaš. Kasnije su dolazili drugi mediji, onda je došao baš internet u ovom svom pravom obliku gdje, gdje su dolazili golovi e, praktički u realnom vremenu i ja nisam siguran da bi emisija jedna tako uspjela sada, to sam govorio na početku. Jer jednostavno mladi ljudi sad već vide sve odmah čim završi u nedjelju na večer, svi imaju sliku kola, svi znaju sve, znaju ko je zabio, ko je asistirao, što se dogodilo i ne znam da li bi neko čekao do ponedjeljka sad da vidi na jednom mjestu sve golove. To je ja, ja ja, mislim da sam ja sve rekao, kad sam rekao da bi da, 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 gleda, da znam pogledat video od prije i da doslovno bi ako treba, evo, opet ja ja vjerujem da se i Karlo koji je s nama u studiju uh, slo, bi se složio sa mnom da bi jednostavno da dopušta, možda i bi, možda sam ja malo subjektivan, pa jedan retro stil ne bi bio loš, Da, Da mislim to bi stvarno bilo zgodno imali smo mi raznih formata imali smo prvo format gdje smo imali i goste znači ono, imali bi pregled lige pa bi onda pozvali nekog koji je bio iz tih liga ili igrao tamo ili tako a bilo je puno naših i onda bi razgovarali o tome a onda smo kasnije prešli na čisti onaj format pregleda znači samo, samo smo nizali lige sa skopa kako se to nekad govorilo da. Sad. bilo je različitih tih formata eh, ali ovo je izgleda ostao naj naj eh, upečetljivi ovaj, gdje su se nizali golovi, golovi, prilike i tako dalje. Ali uvijek su natražili tražili od nas, uvijek su nas učili, stariji, da moramo naš neku caku, da, da to ne smije biti samo, a u 15. minuti je Hoze dodao do sombrera, pa ovaj zabio, nego da uvijek iz svake utakmice izvučeš priču, što se dogodilo, zašto je to bilo tako, e, poveži s nekim događajem. I, I te, te izvještaji iz petica su bili malo drugačiji, znači nisu bili ono čisto informativnog karaktera, zato su valjda to ljudi voljeli, a nekad bi ubacili neku dozu humora, bilo je svega tu. Pa, da, baš zato, baš zato da. što su se te igre riječima. One Ma mi smo se vole. natjecali, jer kad si vidio nekog da je neko, nešto provalio u drugoj ligi, onda ti smišeš opet šta ćeš ti reći da bi, da bi, da bi se to zapamtilo. Ne? Da, pa evo, onaj tko ima volju i želju, ili pogotovo mlađu generaciju, neka, neka bace oko svakako a, na peticu. Je, je. Da. Ima toga na internetu, ali ima i u arhivi našoj. Mislim da su sve emisije sačuvane. Ako je, ako je dostupno, to bi, bilo, to bi stvarno bilo lijepo. A, da se malo svrnemo na komentatorski posao. Mislim, pričamo zapravo već dosta o njemu, ali dosta je složen i kompleksan posao. Zahtijeva dosta znanja, a, dosta vještine, rada, truda. A, kako je biti sportski komentator? pa je ovako s jedne strane je lijepo ako voliš taj posao i ako zbilja e, voliš to što radiš izvrsno moram priznati da se u ovih 30 godina kako se bavim time jako promijenilo ovaj, e, jako promijenio i taj posao i općenito i tehnologija i sve kako se mijenja ali i odnos prema tom poslu e, i odnos javnosti prema tom poslu u krajnjoj liniji ne on je odličan ali nekada su ti ljudi bili zbilja kako bih rekao malo je bilo sportskih novinara i komentatora pogotovo i bili su užasno cijenjeni u društvu i njihovo, on sve ono što bi rekli nije se uopće dovodilo u pitanje. Sada je drugo, sada po ovom interneta i svega svi sumnjaju, možda znaju bolje, možda znaju više, nekome smeta ovaj, nekome smeta one. Uglavnom jedino su nogometni suci možda omraženi od komentatora. <laughs> Došli smo u 30 godina do takve, do takve situacije. Ali to je sastavni dio posla. Kritika, E, različita mišljenja o tome to je jednostavno nešto s čim se moraš pomiriti kad ulaziš u ovaj posao i moraš se znati s tim nositi e, a posao je kompleksan dobro si to rekao lijep je ali zahtijeva e, prije svega e, jednu tehničku pripremu i razne cake koje usvojiš godinama znači zanati što sam govorio 70% onda ti je 15% neka imaginacija nešto što dodaješ sam kao svoj pečat da ja kažem svim mladim ljudima, nemojte, e, ok, imajte uzora, nemojte kopirati, nemojte biti netko stariji, nemojte. E, radite nađite svoj izraz po kojem će vas pamtiti, jer nije dobro kad netko potpuno uzme, razumiješ, da, da bude neki novi čosić ili novi balok ili novi blažičko, nebitno, novi šapit, nego, nego mora biti, mora imati svoj osobni štih, mora imati svoj pečat, jer svako od nas je drugačiji i, i vi i ja smo drugačiji i drugačije se izražavamo. Ja sam i gledao, to sam već pričao na raznim podcastima, analiziram svoje utakmice, kad sam bio mlad sam gledao to, pa sam tražio nekakav svoj izraz kako, da nađem to svoje mjesto pod suncem, ajmo tako reći, pa sam vidio gdje sam griješio, Pokušam ja vikati i tako dalje, ali na, kad digneš malo glas, ako nemaš onaj kvalitetan glas, a kad si mlad i nemaš ga ono, naš, da možeš, onda to prelazi u kreštanje, to nije dobro, ne, onda e, jednostavno moraš to smanjiti do određene. Onda kad si stariji dođe ti malo tu Dugačije impostacije i tako dalje i, i, i sve se drugačije složi, pa moraš analizirati svoje prijenose, moraš gledati gdje si pogriješio, što možeš dodati i tako dalje. E, ono što bih predložio savjetu o mlađim kolegama, da malo ovaj, pokušaju unijeti tu e, e, dozu ipak osobnosti i da malo te prijenose nekim, ne podacima statističke, nego možda malo da pročitaju koju knjigu, da malo ubace neke druge stvari koje nisu usko vezane sa sportom. Evo, to je neka koju bi ja možda predložio da bude malo to ipak malo, kako bih rekao, prihvatljivije i širem krugu ljudi, da ne bude ono baš čisto onaj sportski, ajmo tako reći, žargon koji se ponavlja fraza za frazom ono, u, u, u raznim nastavcima. A što se samo posla tiče, on zahtijeva određenu pripremu, dakle to nije samo da sjedneš u studio i počneš e, počeš komentirati tu, mi kaže dobro večer, evo sad je Petrović dodao Pavlovića, ti moraš imati pripremu, znači moraš se pripremiti za svaku utakmicu, prije je to bilo u bilježnicama, znači ostale su određene bilježnice koje si ti ispunjavao, pisao crveno, plavo, raznim bojama da bi, ih mogao, da bi mogao doći, evo kao što ti imaš sada. Međutim, ja sam sad prestao to jer kompjuterom prešao sam na, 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 tu, ajmo reći, digitalnu pripremu. Jer mi je dostadilo pisati i pripremati iste momčadi i ponovno sve ispisivati, nego imam sad ototeke pojedinih klubova, pa samo dodajem ili oduzimam ono što mi treba. Ne? najbitnije je imati pregledno to e, napravljeno e, znači da u svakom trenutku možeš doći do tog podatka gdje on jest. to je najvažnije danas e, ne treba biti znači pre načečkano, pre, pre, pre na bubano jer odnosno ne, ne možeš doći do podatka ne možeš se snaći znači moraš se snaći moraš to onako fino podijeliti da u bilo kojem trenutku e, možeš doći do podatka i nije sad bitno nekada je bilo jako bitno jako puno ljudi je bilo da su pamtili, bubali sastave, na pamet. znaš ono, nevam, pojmaš Krba, Beljan Balić, Komšića, Barađović, Čilić i tako dalje. Sada to ne je potrebno. Sve ima na internetu. Znači, nije potrebno pamtiti toliko. Samo je bitno to znanje primijeniti i pronaći ga u što kraćem roku. I to je sad ta bit posla koja se malo promijenila. Dakle, puno stvari ima dostupno na internetu i ne treba ih pamtiti, ne treba ih stalno zapisivati, nego samo moraš znat način kako ćeš doći do toga u što kraćem vremenskom roku. Sada, još ima jedan novi element komentiranja koji prije nije postao. Interakcija, znači za vrijeme utakmice, ti ne možeš samo gledati utakmicu, moraš malo, znači ja gledam i određene live servise koji, koji su tamo, recimo kad, gledaš, kad radiš ligu prvaka u nogometu, imaš njihovo ono praćenje stranice, live, gdje svaki klub ima jednog reportera pa on daje neke observacije tamo tim igračima, ne? Uh, I to malo baciš oko Pa gledatiš malo oko što ljudi komentiraju Pa onda uh, ima jedna stranica Koju mi koristimo Odnosno to je servis Infosrada Znači to je informatički servis Oni svako malo izbace čim neko da gol Neki suludi statistički podatak Sve to moraš pratiti za vrijeme utakmice Dakle sad više nije dovoljno Aha, ja sam se sad pripremio, gledam tekmu i to je to Znači moraš raditi istovremeno Znači moraš biti multitasking Takvo su so vremena Znači gledati utakmicu, pratiti live I ove, uh, sve to prezentirati gledati. I Pokušati ne pogriješiti, jer će Tako se je. naći netko... A to je nemoguće, da. gledaj, o, o ne pogreškama je da. mene. Dakle, pogreške su sastavni dio svakog posla. Igrač krivo doda loptu, sudac krivo sudac krivo dosudi nešto. Ljudi rade pogreške, on ona ona toliko izliza na krilatice, tko radi taj griješi. Ali nemoguće je da ti, niti Luka Modrić ne može 200 dodavanja dodati točnost. 199 će dati, jedno će promašiti. Tako isto nemoguće 200 igrača da kaže točno ko ima loptu ili da nisi ništa pogriješio. Jednostavno je to tolika količina podataka. Ne samo oko igrača, ti možeš ćeš jednom u padežu, možda ćeš reći neku rečenicu nepravilno. Ili krivo izgovoriti ime. Ili krivo izgovoriti ime, na što su ljudi jako osjetljivi, čak mislim u Hrvatskoj previše traži hiperkorektnost, Uh, jednostavno će se to dogoditi jer ne možeš ti toliko količinu informacije u 90 minuta procesuirati a baš da ništa ne napraviš možda će to moći umjetna inteligencija kao sportski komentator, a ja ne bih htio to vidjeti ja isto ne bih to htio vidjeti ja bi više ne zato boli, što će nam uzeti posao i zato isto, ali, ali mislim da to neće onda imati onaj taj osobni tač da, uh, nekako sam više ja isto uh, fan te nostalgije i romantike koju, no, koju, koju nosi taj posao uh, htio sam vas uh, pitati zapravo ja znam, jer se ja djelomično bavim tim poslom, ali koliko vremena je potrebno za pripremu određenog prinosa? recimo naj Najviše priprema uh, imam u atletici, jer je <laughs> tu najviše imena. Na, svaka, reći, svaka, svaka disciplina ima uh, 10, 12 ili već koliko sudionika, znači ti moraš pripremiti jedan telefonski imenik od 220 ljudi. Postoji alati i servisi kojima se to radi. U tu imaš 22 igrača, ne? pa je onda malo lakše, ali opet nogomet je uh, vrlo, on je fenomenalan sport, divan ali je vrlo nezahvalan za pripremu jer ljudi jako puno znaju njemu. I sad, nemaš ti, uh, ti moraš tražiti neke cake koje ljudi možda manje znaju ili možda ne mogu naći svuda ili nešto, znači nije dovoljno samo e, se danas pripremiti ha, ovo je igrao tu, tu i tu i dao je toliko golova i imao je toliko asistencija. To svi mogu naći, to svi znaju to nikog više ne impresionira. Znači, ti moraš sad izmisliti toplu vodu, nešto što netko drugi nema. I zato je i vrijeme pripreme sada e, opet dosta veliko, bez obzira što sad imaš sve podatke na jednom mjestu. Znači, realno ti a mislim glupo je to reći sad to je isto jedna fraza ali pripremaš se ustvari e, cijelo vrijeme znači ti svaki dan pratiš sport gledaš utakmice čitaš novine e, gledaš internet i, i to ti je priprema znači to je permanentna priprema a konkretno za pripremu e, znači ja recimo za nogometnu utakmicu radim jedan dan prije znači onu osnovnu nekakvu bazičnu pripremu sa igračima klubovima statistika igrači a na dan utakmice onda opet radim dosta i to gledam malo što se događa kako pišu strani mediji kakva je situacija i tako dalje jer sad je dosta teško više i doći do igrača nije lako, pogotovo u nogometu da, pijani odradio svoje korona, korona je odradila svoje u komponenciji s PRom. klubovi su jedva dočekali da ne, više nema kontakata igrača i novinara i sad više to nije kao što je nekad bilo mi smo nekad s igračima bili prijatelji, išli smo na kave, pričali smo, putovali smo s njima na utakmice. To je danas nemoguće. Ja, neko na internetu bio izvadio neke e, priloge stare iz 90-ih, iz hnl -a. Ja ne mogu ni sam vjerovati što smo mi radili tada. Ja sam razgovarao, neko izvadio, ja sam razgovarao, bila je utakmica Hajduk Dinamo u Splitu i e, Bošo je opet komentirao sušic i, e, i bio je prekid. Znači, ono, baš je bila tarapana, kao je često u tim derbijima, i sudac je bio draženko kovačić to se sjećam i danas i čovjek je prekinuo utakmicu ne za, za stalno ali ono na nekoliko minuta dok se to ne smiri i sad božo gleda gore ja sam bio onaj reporter dolje ja to volim zvati puzajući reporter ne jer on uvijek mora sve znati. ne i, i kaže božo pa dobro sad ne znamo što se događa koliko će biti stanke ali to sigurno zna naš reporter na terenu i reporter na terenu u igralište ne moš koga pitati intervjuira za vrijeme utakmice suca znači draženu Kovačića koji kaže prekinuo sam utakmicu sada zbog toga i toga i nadoknadit ćemo još pet minuta to je danas nemoguće da ti dođeš do, do suca ili do igrača ne možeš doć za vrijeme utakmice to je nekad bio najnormalniji standard igrač koji bi izašao van odmah mikrofon znači odmah mikrofon i jeste ozlijeđeni niste kako ste vidjeli utakmicu znači moje mjesto kad bi bio taj reporter je bilo do klupe ja sam slušao što ljudi pričaju da, sjećamo se toga da. i bilo je ono, prenošenja, dakle, upute da. dao trener, tako takve je i takve. tako je. Je, je, sad je da. to nemoguće, prvo jer su, e, dobro, Liga prvaka je tu bila pionir u tome, ali su oni vrlo brzo shvatili da je to dosta pogubno za njih, pa su zabranili. E, prvo su udaljili novinare koji su onda, i sad postoji ta pozicija, a ona je na stolici, e, znači dalje od klupa, da? Dakle, da u bilo kojoj utakmici gdje je puno buke i gledati, ti ne možeš čuti ništa. Možeš samo nagađati. Drugo, zabranili su novinarima da nosi mikrofon ovaj ručni, da ne bi nekog intervjuirao, nego, si, nego moraš, smiješ imati samo onaj naglavni mikrofon sa slušalicama i samo ti nešto reći od ozdo. Znači, ne smiješ razgovarati ni sa kim. To su sada u ovom trenutku aktualna pravila. Tako da je praktički to sve otišlo u jednu vrstu sterilizacije. Sterilno je postalo. I sav taj odnos PR službi klubova prema medijskim kućama je postao sterilan. A onda to za posljedicu ima kad ne možeš doći na informacije, ne možeš razgovarati s ljudima, onda ponekad nešto izmisliš, ne, mislim izmisliš, razumiješ, ne? nešto se nagađa, pa krene se u neku sferu špekulacije, onda je zašto ste to napisali, ne, sad nema često vezani s televizijom ha napisao je zato što nema informaciju što je sve e, e, u kanalima svedeno na, na priopćenja PR koji to odradi i dalje nema nikakvog kontakta to da, se meni nikako ne sviđa pa jedan, to je ono doba nostalgija o kojem smo pričali i zato ne volim ići više u te zone jer ti ne možeš sa svima razgovarati imao sam nekoliko slučajeva zbilja tužnih da su mladi nogometaši prolazili pokraj mene pazi mogu im biti otac ne ok neće dati izjavu ali barem pozdravio reci dobro reci, dobro večer, nemojte mene danas. Ove, nego, nego samo prođe, nabije one slušalice na glavu i žvače žvakaču i ode u autobus. Da, to je vrlo da. nepristojno, e, nije bitno sad ko je to, ali bilo je takvih slučajeva i meni se to smučilo. E, hvala vam lijepa, ne bi ja to više radio. Da, slažem se, treba postojati definitivno a, kultura, a, pogotovo mladih prema starima, to je, to je nešto što se izgubilo. A, ali da pričamo malo još a, o vašem zapravo poslu koji je zaista bio uzbudljiv pa znamo da ste proputovali dosta svijeta da ste sudjelovali na brojnim uh, velikim natjecanjima od svjetskih nogometnih prvenstava uh, što vam je nekako ostalo onako najupečatljivije kao najdraži je li to uh, kad ste komentirali otvaranje olimpijskih igara uh, ili, ili zatvaranje zapravo ili je to možda ne znam, neka utakmica na nekom svjetskom prvenstvu. Znamo i putovanje u Južnu Afriku koja je bila, ja. i Brazil mm. i, one, i onog legendarnog bulhita da <laughs> <sa Lukom Bolićem. laughs> Vidim da se dobro pripremio, pravo ono, onako novinarski, da. Znaš šta, e, u stvari, što sam više putovao, nekako sam shvatio da je u Hrvatskoj najljepše. O, stvarno zvuči kao fraza i floskola, još jedna u nizu, ali zbilja tako. Znači, način na koji mi živimo, način na koji način kako mi koristimo svoje prihode i svoj život kako organiziramo je nevjerojatno. Znači, to je onako jedan od najljepših života koji postoje u, u, na toj kugli zemaljskoj. Ako je tehnički, tehnološki ili materijalno razvijenija zemlja, onda nemaju vremena za ništa, nego uglavnom rade i opijaju se vikendima i onda opet rade ako je, zemlja siroma, ako je zemlja siromašna, onda oni vole život i otvoreni su sve, ali nemaju novaca. I onda opet, mi smo tu u zlatnoj sredini i imamo te prirodne ljepote i fantastično je. Da, je predivna zemlja. Ba, predivna zemlja i tu je, i klima je za sada dobra, sad već malo to ide u krajnosti i zbilja je prekrasno tu živjeti. A što se tiče tih detalja, mislim, bilo je stvarno fenomenalni stvari. Evo, iz nogometa utakmica e, e, Brazil Njemačka, 1-7, ona legendarna. Da, da. To je se igralo u Belo Horizonte, znači u ovom gradu koji je nije na obali, nego ta tuga, šutnja, znači se može, oni se to uspoređivali sa onom iz 50. kad je izgubio Brazil od Uruguaje, ali tu čak nije bilo ni ljutnje u smislu da je bilo razbijanja, da je bilo, da je bilo, da je bilo nekog nasilja, nego ta nevjerojatna tišina koja je zavladala nakon sedmog gola i nakon utakmice, kad su ljudi hodali, znači ljudi su hodali s utakmice, a boli smo se mi, bit će nasilja, bit će ovog onog, rekli su nam pazite, ovo ono, e, ali on, ljudi su samo izlazili iz stadiona bez riječi. Znači bez riječi. Vladala je toliko čudna tišina, onako neka muk, onaj e, da je to ostalo upečatljivo za cijeli život, stvarno. Da, to je... To je da sjećam to se. Je, to je to je strašno. A opet ako, ako govorimo o zvukovima, kontra toga je ta Južna Afrika, one bubuzele su lude da, koje su parali ljudima uši i ovaj e, možda je to i najgori izum čovječanstva vezan za navijačke rekvizite ikada, ali dobro, to je isto jedan dokaz. Da, kolega Blažička je baš imao jedan lijep opis zapravo toga kako to zvuči, ali da, ali sjećam se kad je, je. Je, kad dobro. je bila Uh, u doba korone kada nije bilo ovaj <laughs> baš tih uh, kad nije bilo navijača, mogli ste pustiti ono zvuk vuzela ili nečega pa, pa da se čuje <laughs> možda nečeg drugog ali dobro to je bilo isto kažem jedan način kako su navijači izražavali svoju neku osobnost da, ništa u Americi. Nije... da u africi je to malo drugačije oni nemaju organizirani da, takav način da sam... navijanja kao, kao u europi ne da, sjećam se da sam tad čitao, mislim da je vaš kolega Drago Čosić rekao, kakve ste uputstva dobivali za voziti se u Južnoj Africi, da, nije, da niste smjeli stati na semaforima, odnosno da ste, kad ste vidjeli da se pojavljuje crveno, da ste trebali usporavati. Jer su bile pljačke. Nevlasem. Da, je, baš je on nastradao na rtu dobre da Je. Je, je, je. Ili, su na jedan turistički izlet i, i baš mu se to dogodilo, nažalost. Bilo je opasno, ali... A ako već moram birati, u Južnoj Africi je bilo malo lakše jer ste točno znali gdje su slemovi, a gdje možete. I bile su jasno određene granice. Najgore je bilo u Brazilu, znači dakle u Riju, ja moram priznati da mi je to bilo iskustvo gdje nema granica, znači u tim većini brazilskih gradova, nemate granica između favela i normalno, imate ono zgrade od 20 katova, super, sve fantastično, četiri ulice dalje, skrenete desno, već ste u faveli. Znači, nema te e, diobe, ono, sigurnih i nesigurnih dijelova grada. Tako da mi je Brazil stvarno bio, ovaj, onako, dosta traumatičan. Ne traumatičan u smislu da se nešto dogodilo, nego si stalno gledao lijevo i desno, svaki čovjek na ulici ti bio sumnjiv, šta sad ovaj stoji, zašto me on gleda i tako i kolege su imale jedan pukla e, pukla je guma u jednom gradu koji se zove Salvador, tu je bila blizu hrvatska reprezentacija u prvoj e, fazi kad su igrali u skupinama 2014. I u jednom dosta onako nezgodnom dijelu im je pukla guma. Nažalost, to je blizu stadiona. Taj stadion je dosta u jednoj čudnoj zoni. I sad su oni stali tamo i htjeli su popraviti gumu, ali ono malo ih nije im bilo baš svejedno. Ljudi su se skupili, gledali su i zvali su policiju. Ne? I, ovaj, i policija je došla, a već je bio onako, već pred mrak, četiri, pet popodne, šest, i, i, oni počeli popravljati gumu, ovo ono, i to baš nije išlo, nešto. I kaže oni, znate šta, veli, nemojte vi ništa više, sad već pada mrak, od, Pojeće mrak i vas i auto, bit ćemo ovaj, pričekati, pa ćete sutra ujutro to popravljati. Ne. I jednostavno su bile takve situacije da, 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 nije bilo ono čim padne mrak, bolje ti je glede svoja posla. Ne? Da, da, nevjerojatno, da. Mislim, tamo su ljudi jako druželjubivi i, i susretljivi i raspoloženi i veseli, ali onako kad pogledaš tu favelu nije ti baš sve. Da? Ali ima ih puno, da. Mislim, da. tu je Brazile koliko 200 milijuna stanovnika da. tako da. negdje, tako da da. A, još mali osjet recimo na olimpijske igre. Znam da ste... Tu dosta i ja sam fan olimpijskih igara ako me pitaš između da se opredijelim između svjetskog prvenstva nogomet olimpijskih igara ja ću uvijek izabrati olimpijske igre jer meni to vrhunac sporta nogomet je ono posao za sebe to sad više čak nije niti uh, sport nego je to jedan biznis pokret prerastao je jedan religiju uh, ide u jedan smjer koji se meni osobno ne sviđa. Ali, olimpijske igre su vrhunac sporta. Znači, ja sam kao klinac sanjao o tim olimpijskim igrama, gledao sam otvaranje prvo koje se sjećam u Montrealu 76. pa Moskva, Los Angeles, Seul. E, ja sam to upijao, stvarno sam to upijao i jednostavno, ovaj, sam e, to mi je vrhunac sporta. I kad sam dobio priliku, ali nisam zanimljivo da nisam dosta rano dobio priliku, jer e, kako smo mi bili mladi novinari, onda su stari obično išli tamo, a mi smo za vrijeme olimpijskih igara ljetnih bi obično trebalo raditi europske kupove u nogometu, netko je morao ostati raditi to sve i moje prve olimpijske igre su bile tek u Ateni 2004. Znači, tad sam već ona, imao 10-12 godina staža u redakciji, jednostavno prije su išli neki drugi ljudi. Od tada, onda sam 2012. dvanaest kako je dosta ljudi otišlo u mirovinu starih ovih kolega i drugi su otišli na druge televizije, sam dobio priliku raditi taj projekt cijeli olimpijskih igara u Londonu. I od onda stalno radim to sve e, i to mi je vrhunac. Znači, ne postoji ništa više jače u sportu od otvaranja olimpijskih igara. Za mene. Eto, to je da, meni su te moj... baš londonske bile najopetšetljivije. Sjećam ih se po Rovanu Atkinsonu i da, da. njegove izvedbi, ali bilo je tu stvarno i James Bonda u pa to, to je lako kad Znači engleska ta pop kultura Mainstream je svima poznata Znači sve što je izašlo tamo na otvaranju je, Svi su znali nije to ono japanska ili neka druga kultura korejska gdje, je, koja je manje poznata. Ovo je zbilja nešto što svi znaju na svijetu i zbog toga je to i otvaranje i zatvaranje bilo spektakularno, a bit će tako i Francuskoj, jer i Francuska je dala svjetskom, svjetskom, svijetu puno velikih pjevača, književnika i svih ostalih glazbenika koji će se predstaviti njihova djela sada na tom otvaranju. Ako bude sve u redu, bit će to na rijeci Seni i ako sad postoje ozbiljne ambit, indicije da se razmatra možda neki drugi model. Jer ove zadnje prijetnje što su bile prema Ligi prvaka i prema svemu ovom sportu u Francuskoj su svačene izuzetno ozbiljno. Predsjednik Macron izistira da to bude i dalje na seni, ali to je užasno teško organizirati jer imate jedan put od nekoliko kilometara najviše je problem dronova. Drugo, više manje bi se riješilo, ali dronovi su je jedan ogroman problem u današnjem svijetu gdje još nema rješenja konačnog za to. Ali ako se to drži, ja se nadam da hoće, to će biti najspektakularnije otvaranje ikada. Da. A koliko je ljudi potrebno zapravo da se odradi jedna, jedna takva priča, da, se, da zapravo se a, organizira? Mislim, u smislu recimo Hrvatske radio televizije, kad dođete, koliko ljudi zapravo s vama ide da biste odradili prijenos. Ako ste, misliš uh, na Olimpijske igre ili općenito? Pa recimo, Olimpijske igre ili svjetsko prvenstvo. Ako, olimpijske igre ovako, ako ste iz Hrvatske, onda treba 50 ljudi. Ako ste iz Njemačke, onda 300. A ako ste NBC, američki, 3000 Znači, to su otprilike neki, neki, ja sam to rekao sada, to su omjeri, ja sam to rekao sada, jer ako kažem odmah 50, on će reći, joj, pa 50 ljudi ide u Pariz ili negdje, pa jeste vi normalni, ono, koliko, koliko, ljudi, ali to je minimalni standard, pazite, to je program 24 sata praktički dnevno. Znači, mi ćemo kretati u 8 sati i završavat ćemo negdje u 1-2 iza ponoći to treba pripremiti, treba organizirati razna, e, ali to smo već završili, taj proces je u fazi završetka, znači komentatorska mjesta, sve to treba pospojiti na određene pozicije, znači treba puno ljudi iz tehnike, treba ljudi iz mastera koji će sve to prespojiti i preusmjeriti u Hrvatsku, treba montažera koji će obraditi te signale, treba jako, jako puno ljudi, znači ukupno e, za olimpijske igre sad 52 sa radijom, znači tu računom i hrvatski radio, jer on ima jedan određeni dio svojih ljudi mi ćemo taj program raditi sada cijeli iz Pariza konkretno sada e, e, zato što smo došli do zaključka dobro možda bi ovdje bio veći studio u Zagrebu imali bi možda bolje uvjete ali ovdje imamo goste na licu mjesta, imamo grad svjetlosti e, na uštrb tek glamura u studiju, imat ćemo ipak bolje goste, sportaše na licu mjesta i tako dalje, tako da ćemo sve raditi iz jednog prostora u, -u koji je tamo, e, koji smo tamo zakupili jasno da uh, i zato bi se za, recimo volio kažem i osvrnuti malo kad već pričamo o produkciji uh, vezano uz na, ono što se događa kod nas, znamo da i Hrvatska radio televizija također organizira uh, odnosno neke, neke, neke događaje poput recimo Croareisa uh, sad nam slijedi uskoro VRC uh, croatia jedna fenomenalna, koliko je zapravo zahtjevno televizijski organizirati jedan takav događaj, popratiti ga kamerama. A gledaj, ovako ću ti reći, e, a kad govorimo o vrc pa i o Crore sad da, misti, da mistificiramo to, e, Verce i sva velika natjecanja imaju svoju produkciju sada. Više, znači, oni ne ovise o lokalnim produkcijama, jer su shvatili da je tolika razlika od zemlje do zemlje, da onda i različiti rukopisi sve to. Znači, mi ne radimo produkciju VRC-a postoji posebna ekipa u stvari to Red Bull radi Red Bull Media, barem je radio to prošle godine koji imaju svoju posebnu ekipe, znači imaju kamere u autima koje su na transporteru, na satelitima pa odmah mogu imati signal iznutra imaju neke ljude na stazi, imaju ljude u helikopterima i taj cijeli, evo baš će sad doći u Hrvatsku u sljedeći tjedan i dolaze sada taj cijeli tim ima 150 ljudi koji samo rade to. Znači, isto tako je jednim dijelom i u Crowrace-u i dosta tih, dosta tih sada velikih natjecanja ima svoju produkciju. Primjerice FIFA ili ajmo reći, idemo od opet u olimpijskih igara, to mi je najbliskije, jer da sad to radim. Ona ima svoju firmu, Međunarodni olimpijski komitet ima svoju firmu koja se zove OBS. I oni rade znači kompletnu produkciju, ne radi domaćin, francuzi ne rade ništa. Uh, jednostavno uh, ne žele prepustiti ništa slučaju uh, da bi ovaj, da se ne bi nešto dogodilo. I onda taj OBS ako treba, ako nemaju svoje ljude, iznajmi još neke, neke ekipe, ovaj, recimo uh, uh, Krotel, ova naša firma je bila u Riju, mislim da su radili hokej na travi ili nešto, u Tokiju su radili Kajak i, i uglavnom Još neke stvari se nadopunjuju FIFA i UEFA isto, oni imaju svoje ljude Svoje ekipe, svoje režisere Znači uvježbene ljude koji to rade I tu nema nikakve improvizacije Isto tako sad i atletska Znači World Athletics isto to radi. Znači imaju režisere Koji uvijek imaju isti rukopis Znači ne ovisi se više o domaćim Domaćim snagama Praktički dakle to da hrvatska televizija radi neke stvari u svojoj produkciji, sve manje i manje. I kad radite Ligu prvaka, isto postoji cijela Biblija, znači mi tu ne možemo e, ništa improvizirati. Točno postoji gdje je koja kamera, gdje se stavlja, znači prema nekim posebnim standardima, e, sad ima i VAR e, i ove sve zahtjevi, znači imate sastanke dva do tri sastanka uoči utakmice i točno se zna ko gdje stoji, ko šta radi tu uopće nema nikakve mogućnosti ovaj, improvizacije da bi se nešto prepustilo jer je preveliki novac u igri da, recimo, dobro, mogu, mogu bi se čak osvrnuti na skijanje znamo da je uh, da, skijanje smo mi radili, samo da, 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 da te prekinem to, to je bila jedna reći, od posljednjih da. stvari koje smo radili uh, jer uh, tu smo inzistirali da radimo iako je bio veliki pritisak infront firma koja ima prava za sve, većinu već radi sama utrka, međutim ovdje smo ist, ipak ostali tu e smo je ostali in charge, zahvaljujući razumijevanju Vedrana Pavleka, Bruno se tu moj kolega konvežirao i režiser Anko Varlaj, pa da da, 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 da to... i onda e, smo mi zadržali dok je bilo Snježne kraljice e, produkciju toga, a to nije jednostavno jer vi morate ta kola dovesti <laughs> utakmicu imate na stadionu pa je relativno lako prići i tako dalje ovdje morate veliki ko kamion dovesti na slijeme gore i onda još motati kablove po 5-6 da biste došli do vrha i da biste pokrili svaki dio staze, ne jedan kamion nego njih nekoliko e, praktički cijela televizijska tehnika se tih dana seli na slijeme, ne? da, to je dosta, dosta zahtjevan projekt je. možda je najzahtjevniji u smislu toga bio bi zahtjevniji još verce, da ga sami radimo, ali kao što kažem, ne radimo ga sami jer e, formula e, ti automobilistički sportovi dakle, su uvijek bili napredni znači Bernie Eccleston je prvi to shvatio znači Bernie je to shvatio još krajem 80. godina da se neće više e, e, orijentirati na E, lokalne e, host broadcastere jer e, on je shvatio da mora imati svoju produkciju koja će uvijek imati istu e, razinu produkcije bila ta utrka u Kolo Lumpuru ili na Silvestonu. on je to prvi napravio i onda su ga kasnije svi slijedili on je bio stvarno vizionar jer radio neke stvari e, neke stvari je radio ono e, odavno što su tek kasnije ljudi e, kasnije prihvatili recimo prvi uveo magnetske akreditacije jer su ljudi ulazili, izlazili na formulu, mijenje, znaš kako se to radi, on no. izvladiš, znaš drugom i tako dalje. Znači, on je u prvi iskužio to i u magnetske one akreditacije gdje ti kad si ušao nisi više mogao izaći van, a da ti sustav to nije zabilježio. Ne? I takve stvari. On je baš to prvi. Prvi je uveo mogućnost televizijskog prijenosa da sam biraš kamere Nažalost, to nije nekako zaživjelo, ljudi to nisu prihvatili. Ošto gledatelji više voli sjediti i gledati, znači ti si imao mogućnost još 90-ih samo uključiti kameru u kokpitu, ne u Hrvatskoj, to je bilo na skaju, ne u Engleskoj. Da. Imao je f 1 tu televiziju. Ti si mogao samo gledati box ili si mogao samo gledati iz prvog lica ono kako vozač vozi. Ali to na kraju nije se pokazalo toliko ovaj napetim za gledatelje. Da. da se malo svornimo na jednu još zanimljivu temu, to je sport u Hrvatskoj. Koliko zapravo znamo da Hrvati vole sport. Znamo da Hrvati jako vole nogomet, ali ovako gledajući koje je vaše mišljenje što Hrvati najviše vole nakon toga i kako zapravo izgleda taj nekakav rang praćenosti sporta u Hrvatskoj? Pa malo smo se dotaknuli već toga. Dakle, nogomet je broj jedan, onda oni koji ne uspiju nogometu onda idu u druge sportove. Mi dalje smo zemlja tih loptačkih sportova, to je sigurno, ali polako i pojedinačni e, dolaze na svoje. Trend je sljedeći a treba biti realan, a to su i pokazala istraživanja u budućnosti i s tim se moramo suočiti dakle, sve manje djece se bavi sportom bit će sve manje medalja, kvalitetnih medalja. Mi ćemo uvijek imati ćemo se pohvaliti e, sa 568 medalja na kraju svake godine, ali to će biti juniorske medalje medalje iz neolimpijskih sportova i tako dalje i tako dalje. Onih pravih medalja bit će sve manje. To se vidi po svim pokazateljima, po rezultatima naših juniorskih reprezentacija i tako dalje i covid je tu učinio svoje ali danas je djecu vrlo teško privući na sportske terene e, ja kad sam bio mali trenirao sam nogomet moji roditelji to možda nisu ni znali. Znali su da idem, ne? Ali niko me nije vozio, niti nije niko dolazio po mene i tako dalje. Vi danas da bi motivirali svoje dijete morate ga voziti na trening, morate ga čekati, morate mu kupiti opremu i platiti članarinu. Znate, ponekad i roditelji odustanu vrlo brzo od svih e, tih stvari. Jednostavno, e, treba će se boriti za svakog mladog čovjeka, za svako dijete, za svakog sportaša, jer su i drugi... E, i drugi, druga su sa vremena sada su ono na najrazvijenija ova dva prsta Tako <laughs> e, je, to, da. Je to. to je sad naj, e, naj najvažnije i drugi su neki prioriteti mladi ljudi rađe sjede doma igraju igrice i druge stvari nego što odlaze na sportska događanja i sami treniraju i to je realna situacija i sada će biti borba za svakog sportaša ali borba doslovno to je recimo prvo shvatio tec Toni tonitomas on je shvatio posao. da nema čekanja znači ide u škole Otvara, znači najrealnije je da djeci omogućiš da se bave sportom u svojoj školi on je napravio Split u splitu cijeli lanac škola od kojih onda najbolji odlaze u marijan taj klub koji je vrhunski jel znači on je shvatio da se moraš boriti za svako dijete da moraš ići u škole da moraš raditi e, to je nekad radio pokojni atletski trener ivan, ivan ivančić on je bio majstor u tome on je našao Sandru perković na jednom sportskom školskom natjecanju Znači, nema više čekanja. Evo, prosto ja bi se bavio atletikom ili dizanjem uteka. Nema toga. Onaj tko se bude tako ponašao, izgubit će sportaše, izgubit će klubove, izgubit će sport. Znači, bit će borba za svakog eh, mladog sportaša. To je budućnost hrvatskog sporta. Druga budućnost je da će više medalja biti u pojedinačnim sportu, ima to je već sada, a manje u ekipnim. Zašto? Zato jer uvijek možete naći neke pod navodnicima Luđake, obiteljski projekt koji će e, isfinansirati svoje dijete, svoje, nemam pojma, nekog štičenika i lakše će uzeti medalje. A vi da biste uspjeli u rukometu, košarci, morate naći 15 takvih. A nije lako naći ekipu e, sa manjom bazom, sa manjom bazom sportaša. I znači već nam jako pate ekipni sportovi, užasno nam pate Dobro, i to se vidi iznimka. Dobro, nogomet je iznimka, rekli, rekli smo da ne razgovaramo sad Tako o nogometu. Nogomet je priča za sebe u Hrvatskoj. Water polo se dobro još drži Ok, sad možemo razgovarati Koliko se zamalja baviti tim sportom i tako dalje Drži se i super, svaka čast Ali kažem Vidimo što se događa u rukometu, u košarci Da ne pričam, ali tako Jednom kad padneš, jako se teško vratiti Jako se teško vratiti I tu će biti u ekipnim sportovima užasnih problema Držati se na razini Nažalost, bojim se Kažem neki ljudi da to uvijek crno gledam sve da ćemo u budućnosti biti sretni kad se plasiramo na neko svjetsko prvenstvo ne da uzmemo medalju kad se plasiramo to bi nam mogla biti realnost i to nije ništa neobično da uh, imamo naravno još pitanja pa recimo jedno od njih je uh, tebe prava znamo da su teve prava otišla dosta visoko da su skupa uh, te rak rana uvijek tih oh. tema da da dobro ljudima je to teško objasniti ja uvijek pokušavam to nekako jer znate kako je kad ste javna televizija a ljudi očekuju da imate neki sadržaj i ja pretplatnike razumijem i često nas pitaju a zašto vi nemate više sporta ne često smo mi na televiziji jednom procjepu jer se moramo opravdavati da smo unutar kuće potrošili puno novaca, kao što je ove godine. Na TV prava najviše, otpada 90%, a istovremeno nas ljudi izvana pritišću zašto nemate više sporta. I tu sad u nekom prostoru, zrakopraznom, se snalazimo. TV prava su užasno otišle u zadnje vrijeme, a pogotovo na ovim prostorima. E, I u svijetu je otišlo jako puno, što se tiče nogometa. Nogomet je povukao sve. E, ja se sjećam da smo nekada mi mogli dobiti utakmicu reprezentacije u 90-ima, to ono romantično vremenom kojem govorimo, za 10-20 tisuća eura bez problema ili maraka tada. Ne? Sad za 10 tisuća eura ti ne možeš kupiti, ne znam šta bi ti rekao, petu ligu ono, ne. To. jednostavno je toliko otišlo to gore, jer klubovi od toga žive, sportaši od toga žive, da, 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 da se to jako teško prati, javni servis to jako teško prati. E, zato jer je pretplata ostala ista već jako dugo vremena a ovdje su došli novi igrači združeni koji, iza kojih stoje telekomunikacijske tvrtke koje su multinacionalne kompanije i koje kupuju e, za područja e, velika većina tih prava koje sad gledamo se kupuju za područja cijele bivše juge to realno je malo siva zona jer e, koristi se situacija da su neke zemlje u eu slovenija i hrvatska a neke nisu e sad tu negdje je ovo ono a i ja sam razgovarao i licitirali smo za neka prava kad sam bio urednik i kažu mi ljudi iz uefe konkretno nije bitno sad koji da je njima lakše prodati to u paketu za osam zemalja odjednom nego svakoj pojedinačno jer nije to neka velika lova neki neki u ogromnim u svjetskim razmjerima a njima razlomiti te natječaje na osam zemalja je dosta komplicirano i onda lakše im je uzeti, odnosno prodati ta prava za područje ex Jugoslavije, nego to dijeliti na osam zemalja. A e, velika e, ajmo reći licitacija između dva najveća igrača koji su bili u Hrvatskoj Arena Sport i Sport Klub je dovela do toga da su ovdje prava rasla i više nego u drugim zemljama. Enormno. Znači njihovo nekakvo nadmudrivanje je donijelo do toga da su prava porasla i do tisuću posto. I jednostavno ne, u takvoj situaciji u toj situaciji HRT kao javni servis ne može sva prava, sva novac uh, izvojiti za sport. Jer postoji i dramski programi, i dokumentarni, i, i obrazovni, i dječji. Tako, koji... tako. I drugi ljudi očekuju neke sadržaje a sportski program je najskuplji ne zato što mi radimo da što mi trošimo sad da putujemo po svijetu i tako dalje nego zbog tih teve prava je najskuplji ja sad ne mogu ovdje govoriti o brojkama konkretnim za euro i olimpijske igre ali to su milijuni eura milijuni eura koji se plaćaju za prava i ta struktura naših troškova u parizu će biti 90% posto prava deset posto tehnički troškovi i sve ostalo sve ostalo da. Program, e... program možda dva tri posto sad Teško je ljudima objasniti da ako imamo olimpijske igre i svjetsko prvenstvo, nećemo moći imati i europsko prvenstvo u košarci, ili nemam pojma, ili rukometi ili tako dalje, jer jednostavno ne možemo to pratiti na taj način gdje su ta TV prava otišla gore. I mi se moramo sada na neki način, a već se jesmo opredijelili, što i kako ćemo raditi. Vrlo je jasno da takva televizija javna ne može raditi komercijalni sport. Mi imamo još Ligu prvaka kao završetak tog kraka komercijalnog sporta, to nam je ostalo jer mislim da smo jedina ili među dvije javne televizije koja ima je Ligu prvaka. To možda ljudi ni ne znaju, ono, to svačaju kao da, normalno, a imate Ligu prvaka. Popis da, da, da. da. Znači, to su sve privatne televizije i sve su to komercijalne sportske televizije, ne? Ja, naravno, onda ljudi kažu, zašto imate samo jednu utakmicu? I jedva smo jednu dobili kolika je ta lova bila, koliko je taj novac bio uplaćen. Jednostavno, e, Teško se boriti sa tim igračima. Te telekom kompanije imaju sa ovim, pojavom tih tele, ovih televizija IPTV, odnosno tih na pretplatu užasno veliku bazu i novaca jer on ne prodaje samo televiziju on ti prodaje cijeli paket znači i prodaje ti i, i telefon i internet i televiziju Sve, Tako. E, i onda tu upakira jedan veliki dio gdje su prihodi znatno veći i jednostavno s ovakvim prihodima i s ovakvom pretplatom nećemo se moći nositi više nego što je sada a televiziju vidimo u budućnosti da se koncentrira znači na hrvatske reprezentacije na hrvatski sport hrvatske znači samo na, na, hrvatske sportaše, na naše nastupe, a komercijalni sport smo već prepustili. Već sam govorio o tome da smo nekad imali prijenose španjolske, talijanske italijanske lige, Formula 1, 20. godina, ali jednostavno ne možemo si to Promijenilo se, da. Promijenilo, promijenilo se i... se svijet tržište, TV prava i drugačije. Da, zapravo svaki dan smo drugačiji. I baš kad pričemo... Morat ćemo ići oprostiti na parcijalno kupovanje. Znači ovo, znači mi si ne možemo priuštiti primjerice da imamo kompletnu sezonu Verca Relija jednostavno moramo uzeti hrvatski reli, jer je to kod nas i takva će biti realnost. Znači, morat ćemo uzimati samo parcijalno neke događaje u kojima sudjeluje su hrvatska reprezentacija, klub ili neki sportaš. Da. Kad već pričamo, kažemo o tome, imamo tu zapravo i danas razne streaming servise koji su zapravo dosta popularni kod mlađe generacije, naravno i kod starih, jer jednostavno, evo, Eurosport ima svoju a bazu, Netflix je tu naravno, F1 ima također svoju platformu, a mnogi imaju te svoje platforme kojima zapravo privlače ljude. A to je budućnost, znači možda je malo ružno reći, ali televizija u ovakvom obliku već sad ne funkcionira na način kao što je prije funkcionirala i, i naše televizije, i naša ima HRT i OTT platformu, sve se transformiraju. Ali televizija u obliku da ćete vi sjesti u 9 sati i čekati što vam televizija nudi, jednostavno neće više funkcionirati. I već sad ne funkcionira u sportu. E, ovo što ste govorili sad postoji u NBA-u, e, dogodit će se vrlo brzo u nogometu. E, Čeferin već ima ideje za e, uef da napravi svoju televiziju e, pay-per-view, pa ćete plaćati pojedine utakmice i njima i to će se vrlo brzo dogoditi ne znam da li će on to uspjeti da će uspjeti to napraviti dok ne istekne mandat ali ideja postoji, ona je već u jednoj dosta velikoj fazi, ali naravno ima i velikih otpora od ovih drugih pojedinačnih liga koje žele ostati tako kako je ali budućnost je sigurno da će prodavati se parcijalno prava pojedinih natjecanja u streamingu i da ćete vi ili uzeti godišnji pas pa gledati sve utakmice, to je vaš izbor ili da ćete kupovati pojedinačne utakmice uh, uh, one što vas zanima, je li tako? Ako uopće u TMB, možete gledati Lakers, ili nebitno. Uh, gdje će tu biti budućnost naše profesije, to je dosta zanimljivo. Znaš? Jer jednostavno, mislim da neće odumljeti, jer će svatko opet, ako i kupi tako pojedinačni paket, uh, htjeti da mu netko to komentira. Tako i da ima da. nekog tko je najbolji u tome. Da, tako tako, tako da. je. Samo, uh, bilo bi sjajno kad bi se mogla razviti konkurencija u tom smislu, a to će biti u budućnosti moguće da će gledatelji birati između više komentatora. To je bilo sjajno. Sad ne možeš, jer neko kad kupi a, znači neko sportski događaj, onda ti uvjetuje i komentatora, znači stavi svog komentatora, ali tako, ili tu svoju ekipu. Ali bilo bi sjajno, recimo iz gledatelji bilo najbolje, ja to vjerojatno neću doživjeti, da kad neko želi gledati neku utakmicu Lige Prvaka, ima A, A ovoga, P, A, Pero, B, Marko, C, Jozo, i zabereš si komentatora, koji najviše odgovara tvom stilu gledanja utakmice, a taj komentator od toga ima benefit, neku plaću ili zaradu dalje. To da. recimo vidim kao krajnu mogućnost naše profesije. Dobro, dodušte to za one koji recimo prate Eurosport, evo imaju, ali da. po jezicima. Za po jezicima, celo. da, da, da. Ali opet ti je Eurosport, da, on im je fantastične te e, eksperte, jel, koji rade pojedine da. sportove, ali opet su oni ograničeni jezicima. Znači nemaš izbor više njih, ne? Ali da. kad bi imao izbor vi više njih, to bi bio vrlo e, na Uh, dotaknuli smo se dosta toga pa bi evo za kraj volio da se nekako još malo uh, podružimo i osvrnemo na hrvatski nogomet uh, zanimljiva <laughs> tema znam <laughs> da ga je. volite uh, hrvatska nogometna liga uh, dosta je napeto uh, nekako smo očekivali da ćemo imati troboj, na kraju je troboj uh, za sada se čini ipak kao dvoboj uh, između uh, Rijeke i Dinama da čujem malo vaše komentare na to. Pa dobro, imali smo troboj, skoro jedan dobar dio sezone. To, to, to. to vrlo rijetko se događa znači praktički do šest kola prije kraja sedam ti imaš tri kluba koji su ti unutra za naslo prvaka i to je bilo super stvar, naravno sada se to raspjeće na neki drugi način i meni je sezona super e, ja mislim da kvaliteta nogometa nije tako dobra ali je zanimljivost e, ipak ta koja je na neki način onda opet kompenzirala taj nedostatak kvalitete <laughs> kad bi bio malo brutalno iskren uh i usporedio ove sadašnje igrače i one prije 20-30 godina, opet sam možda nostalgičan, nisam realan, ne znam. Sad ne, sam jednu utakmicu, ovo neće uopće spominjati klubove, e, oni su iz donjih djela. E, e, ja volim gledati heinel samo da kažem i uvijek sam to govorio da mi je draže gledati uvijek svaku utakmicu HNL-a nego prevrši Pa nisam možda normalan, ali to je tako. I sad sam gledao jednu utakmicu gdje e, u 20 minuta pet igrača je pokušalo pucati prema golmanu s 20 metara. Puno mnogo, nijedan nije uspio jedan je puknao 7 metara od gola drugi je e, lopta jedva dok do golma na tre... ja nisam mogao verjeti da ima toliko tehničkih krešaka ti igrači su trenirani, oni su super fizički ali e, oni e, neki igrači sada i sadašnje razloge možda ne bi igrali u drugo ligašu prije 30 godina jednostavno e, e, taj tehnički moment se izgubio po meni, ono u tom nekom smislu, ali ja uvijek taj volim hrvatski nogomet i meni je on super e, ono još što ne volim, sad ću reći što ne volim, pa ću reći što volim. <laughs> ne volim govor mržnje, to me užas, užasava. Radio sam 30 godina tu emisiju, e, 94. Te sam počeo prvi puta voditi tu emisiju oko hrvatskog nogometa i uvijek sam mislio da će biti bolje. Zumiješ? Doći nova generacija mlada, neće biti opterećeni pa će se bolje da, ponašati. I onda uzmeš ovu sezonu u kojoj se svi hvataju za vratove, treneri skaču s klupa na suce nakon druge minute, suci psuju međuvremeno u svojoj komunikaciji, igrači im dolaze pa im prijete. S publike uglavnom te navijačke pjesme se konstruiraju tako da se vrijeđa druge A ne veliča svoje. U Engleskoj imate pjesme u kojima se pjeva svojim igračima o nekakvim pozitivnim stvarima. A ovdje ubi zakolji, kolje ono to je nevjerojatno znači, to ne volim i zato me uh, tužan sam zbog toga zbog tog govora mržnje koji se onda kasnije uh, sada provukao na društvene mreže da, znači, znači da, ta dosta... da to je znači ta nasilje sa, sa ulice se pretvorilo u nasilje virtualno I i to je, nasilje. da da i to je jedan to je nevjerojatna stvar taj koloplet taj govor mržnje koji se ne sankcionira kao nažalost jer nema zakonskog okvira i, I to me jako smeta u hnl -u. I ništa se nije promijenilo Da pa će promijenilo se najgore A ja sam mislio da će to biti bolje A ono što je dobro i pozitivno To je naša liga e, Ta liga kako je došla Sa lige 16 na ligu 10 Je se ipak na neki način Koncentriralo u kvaliteti Ne volim što je puno stranaca Koji nisu kvalitetni Uzimaju mjesto domaćim igračima Mislim da bi to trebalo vidjeti malo drugačije opet se moram vratiti na, na jednu utakmicu drugu koju sam opet gledao. E, sad je jasno da rudeš ispada. Ne? E, nije mi jasno zašto momčadi od, ne znam, od petog do devetog mjesta ne preuzmu veći rizik. Da malo da vidimo neku utakmicu 3-3, 4-4. Sve se to igra nešto na napucavanju duge lopte da se ne primi gol. To mi smeta. Recimo, nema malo više tog, tog, tog e, rizika u igri. Ne? Da. A što se tiče prvog mjesta, E, teško mi je reći e, mislili smo da će to biti dvobu dinama i na početku pa je došla ta rijeka rijeka po meni čak igra i najbolji nogomet u smislu brzine motoričnosti okomitosti to je e, svi su čekali aha paš će u koprivnici ovdje će izgubiti ovdje će izgubiti bot nigdje se ne gubi bodovi i ono što je jako bitno da očito tu trener sopić što više nije slučajno e, ima neku sposobnost da svlačionicu drži u sebe. Jer mu, kad muđe 16. igrač 17. svi oni igraju ono kao da su cijelo vrijeme u prvoj postavi. I to je jedna kvaliteta koju Rijeka ima, koju Hajduk nije imao i zato je ispao iz te borbe, a Dinamo se opet vadi, Dinamo ima jednu drugu prednost, to je natjecateljski nogomet. To su iskusni igrači tipa Petkovića, tipa Mišića, to su igrači koji se Ristovsko, koji se sada dižu u završnici i koji su odigrali na sto tako važnih utakmica. I sad mi je jako teško reći u dvoboj, takve e, takvih raznih kvaliteta, tko će prevladati. Pogledat ćemo u miru, pa ćemo uživati. Da, ne? A, svakako. A, mislim, evo, ako možemo se još, ako imate još što prokomentirat malo na hrvatski nogomet ili... Ovo sam sad koliko bi tralo? To je šest minuta, ovaj je Sve sam izvadio iz sebe što, da. što me muči u hrvatskom nogometu. Ali kažem ti, de, on je kakav je, takav je naš. Zašto bi hrvatski nogomet bio bolji od... De, hrvatske privrede ili hrvatske književnosti ili nemam pojma hrvatske opere. Znači, on je takav, nije najbolji na svijetu, ali je naš i mi ga moramo, mi ga moramo njegovati i gajiti ga e, učiti djecu da navijaju za naše klubove, ne da navijaju za Real, da, da, Meni je jako tužno kad vidim ono, djete, koga, pitaš malo djete, koga navija za Real navija. Pa kak navijaš za Real? A u Hrvatskoj, ma ne za Real. To mi je onako čudno. Ili za Barcelonu. Znači, da ne, da ne svaki bi naš navijač trebao imati jedan lokalni svoj klub, a onda, onda ići globalno dalje i da to je... trebalo bi svoje volje ta tuđe poštivati to, si... to je prva poanta znači, znači navijaj za svoj klub ne vrijeđaj e, suparnički ne Tako. vrijeđaj poštuj svoje e, i navije za svoje ali ne vrijeđaj tuđe da apsolutno se slažem s time evo, Da se kako se bližimo sada evo, već kraju ovog našeg potkesta i druženja za kraj nekakva poruka za sve one koji nas gledaju što mogu očekivati od HTV-a u skoroj budućnosti i poruka za mlade komentatore i novinare. Pa evo u mogu očekivati bogati sportski program, dakle sa Europskim prvenstvom u nogometu Radit ćemo opet sve utakmice od prve do zadnje. Imati jedan program bogati u našem zagrebačkom studiju plus neke ljude gore u Njemačkoj koji će pratiti, mislim da će biti jako dobro i zanimljivo nogomet je uvijek gledan, reprezentacija nam je dobra i mislim da bi mi mogli uživati i da će to biti zbilja jedan onako pravi spektakl e, inače je jako malo razmaka između nikad nije bilo tako malo između eura i, i olimpijskih igara samo dva tjedna znači praktički kad završi euro gotovo da se ide u parisi to je jedan užasan logistički problem za nas ali gledatelje to ne mora zanimati dakle a što se olimpijskog programa tiče e, cjelodnevni program sa naglaskom na nastupe hrvatskih sportaša koje želimo vidjeti sve znači to nam je prioritet, događa će se da neki nastupaju isto vrijeme, što je, zahvaljujući velikom broju sportova i satnici, moguće. Imaćemo jedan taj rezervno rješenje, to je HRT i naša OTT platforma, gdje će ljudi moći gledati još jedan paralelni, ajmo reći, sadržaj vezan za olimpijske igre. Pa ćemo na taj način, nadamo se, zadovoljiti sve ljubitelje ovih sportova. A ako to preživimo i kad preživimo, onda možemo pričati dalje o budućnosti. Jel? Da, eto gospodine Balog, ja vam stvarno zahvaljujem na gostovanju. Bilo mi je zaista evo, užitak, družiti se, razgovarati, pričati o svim ovim sportskim temama. Imali bi još naravno puno toga za, za reći, ali to ćemo staviti za neku novu priliku i neko novo druženje. Zahvaljujem vam na dolasku i evo. Hvala. Hvala lijepo što ste me pozvali, što ste mi dali malo medijskog prostora. Nadam se da nije bilo zamorno za gledatelje. Ovi podcast ima jednu dobru stranu. Nikad ne moraš gledat na vrijeme. Ja sam naviknut gledat ono. E, uvijek su me opominjali iz režije. Skrati, završi. E, jednom sam spokojnim Miroslavom Blaževićem. E, to mi je bio rekord a rekordno su mi uzeli od plaće jer sam bio 28 minuta duži <laughs> u emisiji koja je trajala sat vremena <laughs> ali jednostavno je toliko dobro čovjek pričao da nisam imao srca ga skinuti u podcastima je to malo lakše jer ipak nije toliko vremenski ograničeno hvala još jednom i vama da, hvala i vama cijenjeni gledatelji naravno pratite i dalje podcast Tribine, pratite i HRT budite naravno i uz naše komentatore i uz naše sportaše Pratite naravno i naše dečke ponedjeljkom u nogometu, Mihu, Kordu, Zizija, Jožu. Do nekog novog druženja. Srdačan pozdrav i doviđenja.